Nova Rača? Gdje je to? Što je to? Nikome tko se maknuo iz zavičaja, ta pitanja nisu nepoznata. I gotovo se mire s time da je svoj kraj nemoguće opisati u jednoj rečenici. Jer to i nije moguće. Toliko toga ima. Odakle je ime? Eto, s tim se može početi. To je prvo slovo svakog identiteta. Ono ujedno govori o tome kakav je to kraj. Rača je stari naziv za rijekama premrežen prostor. Brežuljkasto područje općine Nova Rača od gotovo 93 četvrna kilometra blago je nagnuto prema istoku, pa se vodotoci Bedenička, Šandrovička, Babinčica, Račačka i Severinska slijevaju u Česmu, koja te vodene mase odvodi na jug u Savu. Upravo je utok Severinčice u Česmu s nadmorskom visinom od 107 metara najniža točka u općini, a Bačkovičko brdo je s 213 metara najviša točka. Praktično sve između je pitomi šumski krajolik i velike, marljivo obrađivane poljoprivredne površine koje čine čak 94% površine općine, a 5% je šuma hrasta kitnjaka i graba. Krajolik je u kombinaciji s klimom zapravo idealan za poljoprivredu, jer je općina u klimatskom području umjereno tople kišne klime s toplim ljetom te sa 1800 do 1950 sunčanih sati godišnje. Administrativna granica prema susjednim općinama teče nepravilno, jer slijedi reljef, a gledano iz visine njen oblik pomalo podsjeća na slovo Y. Taj ljupki zakutak ljudima je zapeo za oko mnogo prije nego sjeverozapadno županijsko središte Bjelovar. Pisani dokumenti koji to područje imenuju uglavnom kao velikaške posjede po starosti sežu sve do 13. stoljeća, ali arheološka istraživanja dokazuju da je tu čovjeku bilo dobro ostati i živjeti neprekidno 8000 godina, osim kratkog razdoblja u 16. stoljeću za vrijeme osmanlijskih provala. Zanimljivo, područje općine Nova Rača nikad nije bilo urbanizirano, nego je osim feudalnih utvrda, čiji se ostaci i danas vide u samoj Novoj Rači, Međurači i Orlovcu, oduvijek bila ruralna. Pametni bi rekli, šteta kvalitetne zemlje da se na njoj zida veliko naselje. Prema popisu stanovništva iz 2011. godine, općina, ustrojena 1. siječnja 1993. godine, ima 3433 stanovnika. Na području općine je 13 naselja: Bedenik, Bulinac, Dautan, Drljanovac, Kozarevac Račanski, Međurača, Nevinac, Nova Rača, Orlovac, Sasovac, Slovinska Kovačica, Stara Rača i Tociljevac. Najviše je stanovnika u središnjem naselju, u Novoj Rači, gdje je prema posljednjem popisu živi 469 stanovnika. U Novoj Rači svega ima, osim stanovnika koliko bi ga područje moglo podnijeti. Demografski je jedan od glavnih problema, jer se broj stanovnika iz 1961. godine od 7447, kada je područje bilo na vrhuncu, danas smanjilo za više od pola. Glavni i trajni posao općinske uprave sada je upravo pronaći način kako da što više ljudi ostane, ali i da im se poveća društveni i kulturni standard. Završeno je dječji vrtić, on je financiran sredstvima Europske unije. Pa to je bio osnovni glavni cilj, još kad sam postao prije 8, načelnik prije 8 godina, krenuli smo s time i gdje ga radi, to ona je tu ujedno pomogla je županija, zahvaljujem se ujedno i županu, dodijelila nam je županija, odnosno škola, zemljište gdje smo izgradili taj vrtić i da za mlade imamo neku perspektivu da i tu zadržimo i da njihova djeca budu mogla napredati kod su negdje u nečim većim sredinama. Golemi potencijal koji za takve ambicije može biti temelj jest kontinentalni turizam. Pitomi i nenarušeni prirodni okoliš, organska poljoprivreda
i obilje zdrave hrane mogli bi privući goste željne mira i ruralnog krajolika, kojega nije svom silinom pregazila industrijska proizvodnja hrane. Malo je klasično kod nas, ljudi su naučili da imaju, kako se kaže, krave, junad, tovljenje, više i ratarstvo, manje na ovakve stvari, ali mislim s vremenom da ljudi budu malo se prebacili na to da ljudima direktno ponude svoje proizvode, od šta proizvode na svojim domaćinstvima. Jer vidimo da već to ne ide, mljekare dosta ljudima od koji ima manje krava otkazuju, a znamo na selu da ljudi faktički dosta dobro proizvode svoje domaće sireve i mesne proizvode koje kakve, da bi to mogli kroz taj plasman prodati. To ne bilo samo kad je Velika Gospa, naravno, na tim se ide da to bude, kako se kaže, kroz cijelu godinu. Ovdje je svaki susjed dragocjen, jer su i naselja u općini raštrkana, a svako od njih k tome ima vlastiti identitet. Tu su i silne zanimljivosti vrijedne otkrivanja. Dobar primjer je naselje Bedenik na sjeveroistočnoj strani općine. Arheološki nalazi iz njegove blizine pokazuju da su tu ljudi odlučili živjeti još u prapovijesti i nije prestalo biti privlačno kroz sva prohujala stoljeća. Najznačajniji arheološki lokalitet je sjeverno od Bedenika, preko puta potoka Bedenička, i nazvan je Staro selo. U srednjem vijeku tu je bilo i središte župe posvećeno njenom zaštitniku, svetom Benediktu. Nije teško zamisliti odakle naselju današnje ime. Naselje je teško stradalo u napadu Osmanlija sredinom 16. stoljeća, da bi bilo obnovljeno tek dva stoljeća poslije. Krajem 19. stoljeća naselje se etnički zašarenilo doseljavanjem iz Mađarske, Moravske i Češke, a još se pojačalo otvaranjem pruge Bjelovar-Velika Pisanica 1912. godine. Mjesto je stradalo i u Drugom svjetskom ratu jer je na važnoj strateškoj lokaciji. Naša udruga iz Domovinskog rata općine Nova Rača osnovana je pred dvije godine i nešto mjeseci. Brojimo preko 80 članova udruge. Mislim da radimo dobro, mislim da smo se okupili da kroz vrijeme da se ne zaborave hrvatske vojne, policijske i druge akcije, da možemo obilježavati sve akcije koje su provedene na području RH, na obilježavanju mjesta pogibije hrvatskih branitelja, što redovito i činimo. Isto tako obilježavanje svih bitnih akcija na području Republike Hrvatske. Imamo dobru suradnju sa općinom Nova Rača, odnosno načelnikom općine gospodinom Knežićem. Imamo svoju prostoriju koju smo dobili od općine Nova Rača u bivšem krugu poduzeća Fenor, koju uređujemo i u koju ćemo se uskoro useliti. Javljamo se na natječaje Ministarstva branitelja za projekte koje mi možemo ostvariti. Tako smo u zadnje vrijeme pisali projekt da možemo kupiti majice sa znakom udruge, da kad dolazimo na razna okupljanja i obilježavanja, da se možemo prepoznati ko smo i odakle smo.
Bulinac na sjeveru današnje općine Nova Rača, kažu arheološki tragovi, bio je naseljen još u vrijeme dok antički Egipat nije bio ujedinjen, 2000 godina prije njegove stare kraljevine i 4500 godina prije Krista. Ondje je pronađen i novčić rimskog cara Marka Aurelija. Nalazi keramike dokazuju da je tu i u srednjem vijeku postojalo nekakvo kmetsko selište, a definitivni uzlet Bulinac je dobio nakon što su odatle bili potisnuti Osmanlije, krajem 17. stoljeća, kada je najvjerovatnije naselje dobilo današnje ime. Jedna je od pretpostavki o podrijetlu imena da je tu bila izdana neka važna kraljevska isprava. Nakon ukidanja vojne krajine 1871. godine, Bulinac je kao dio Bedenika pripojen upravnoj općini Severin, kako je ostalo sve do kraja Drugog svjetskog rata. U Poraču je bio čak i samostalna općina do teritorijalnog preustroja 1963. godine, kada je formirana Velika Bjelovarska općina. Godine 1898. doseljeni Česi podigli su kapelicu Svetog Čirila i Metoda, a 1934. godine osnovano je dobrovoljno vatrogasno društvo koje je kasnije dobilo i svoj dom. Bila je tu i željeznička stanica na pruzi iz Bjelovara prema Garešnici i Grubišnom polju, sve do ukidanja pruge 1968. godine. Nisu baš u razini javne bjelovarske potrebe, ali ne bježe im daleko. Evo, Bulinac je bila jedna od naših, tada je i udarna. Mi su, kako se kaže, opremljeni da u svakom trenutku mogu izaći na požarište. Imamo 8 društava, znači to je DVD-o Lovac, Slovenska Kovačica, Sasovac, Nova Rača, Bulinac, koja sad trenutno, znači vodeća u našoj općini, Stara Rača, Kozarevac i Druta. Između ostalog, na vatrogasnoj zajednici općine Nova Rača osnovali smo interventnu postrojbu, što mora zakonski biti, pa si je ispalo da je Bulinac jedan od najaktivnijih, ima ih još aktivnih, ali Bulinac je jedan od najaktivnijih, pa je ta interventna postrojba pripala DVD-u Bulinac, ali postoje uvjeti da moraju biti minimalno 20 članova, što podrazumijeva ispitne vatrogasne, liječnički i tako sa činovima. I onda smo morali priklopiti iz drugog DVD-a, u ovom slučaju Dautana. Interventna postrojba broji 20 ispitanih vatrogasaca sa položenim liječničkim pregledom. To je obavezno, znači da svaki vatrogasac mora imati položen liječnički pregled. Dečki su uglavnom znači, obučeni za specijalnosti dišnih aparata, tehničke intervencije, bolničari, rukovanje znači u situacijama sa opasnim kemikalijama, kad gore sreća je nekakva naša, što možda svijest ljudi je to radila više u zadnje vrijeme, pa nemamo toliko potrebe za nekim velikim intervencijama, to nama uvelike olakšava posao. No međutim, uvijek evo, kad se desi nekakva situacija, mi smo spremni za izlazak u tih nekakvih zakonskih 15 do 18 minuta koliki je rok, znači da se nađemo na mjestu događaja, to nam uvelike znači sada olakšava nabavka novog vozila. Išli smo u nabavku vozila koje je došlo prošle godine. Vozilo je fakat, imali smo najstarije vozilo na terenu, a s obzirom na potrebe posla zakona o vatrogastvu, jednostavno smo se morali opremiti malo na više i načelnik imao suglasnost za to, dao neka sredstva i tako da smo se mi eto oformili i obnovili sa voznim parkom. To je vozilo 2000. godina, DAF, sa visokim tlakom, ni srednjim tlakom, oprema je znači kompletna unutra u kamionu od dišnih aparata, alata za tehničke intervencije, tako da smo mi izmjena na potezu Bjelovar, Daruvar, Garešnica, jedino društvo koje može izaći znači, na sve tehničke intervencije požare, jer smo potpuno po tom pitanju opremljeni, znači ne daj Bože nekakve saobraćajke da se mora unesrećeno vaditi van iz auta, imamo alat čak evo i za to, ne daj Bože opet nekakvog požara unutarnjih znači, ovoga prostorija u zgradama, znači imamo dišne aparate koji nam omogućuju ulazak u zadimljene prostore, prije to nažalost nismo imali i jednostavno znači uvijek se gleda sigurnost prvog vatrogasca gdje se ne šalje čovjeka znači da se ugrozi dva, onaj koji je unutar još vatrogasca, znači
sigurnost je na prvom mjestu. 112 prosljeđuje poziv od čovjeka koji dojavljuje, znači od nekog ko se slučajno tamo našao ili od vlasnika objekta i tako dalje, prosljeđuje poziv prema meni, prema operativnom centru vatrogasne zajednice, te ja, znači, distribuiram poziv prema vatrogascima, glasovnom porukom koja sadrži opis o čemu se radi, preporuke ko treba izaći i u kojem opsegu, i onda ovoga kreću svi, znači, vatrogasci izlaze na intervenciju, to jest oni koji su pozvani. U selima gdje nemamo vatrogasnih postrojbi, zapravo tu nam je najveći problem iz razloga što nemamo informaciju točno o čemu se radi. Vatrogasac bi trebao imati položeno minimalno za tečaj za vatrogasca, znači to vam je jedna ova zvijezdica, jel? I morao bi imati završeni liječnički ispit da bi mogao pristupiti na požarište. I naravno mora imati zaštitnu opremu koja je sukladna zadaći da budu požarište. Mi imamo dogovor sa vatrogasnom zajednicom općine Šandrovac, znači oni organiziraju ispite. Ide se na predavanja i nakon toga se izlazi na ispit. I ovoga, kod ispita, recimo, ima pismeni dio, ima praktični dio. I ako vatrogasac uspije savladati te navedene, dobije rang vatrogasca. Vatrogasna zajednica općine Nova Rača je jedna kompleksna organizacija koja ima 8 društava, prije ih je bilo i 10, međutim, nažalost, prestala su sa radom, znači 8 društava koja su u operativnom stanju. Obzirom na dislokaciju, znači na širinu općine, potrebno nam je da u svakom dijelu općine imamo po nekog člana koji se može aktivno angažirati oko gašenja požara. Tako imamo i 2 vatrogasna društva koja nemaju trenutačno vatrogasne cisterne, međutim imaju ove protupožarne aparate, znači S9 i ovoga, i ono što ja nama posebno koristi je kod dojave i kod samog izlaza na požar, znači usmjeravanje vatrogasaca prema požaru. Vatrogasna zajednica Nova Rača ima 75 operativnih članova, što znači 75 osposobljenih vatrogasaca koji su u stanju izaći na požar od 0 do 24 na dobrovoljnoj bazi bez naknade, te ovoga, opremljeni su, znači, svi sa radnim uniformama i sa opremom koju također duže u kamionima. Imaju ovaj liječnički pregled i položeni osposobljavanje, znači, za najmanji čin vatrogasca. Najmlađi član je 10 godina, najstariji je, evo, baš ove godine 90 godina. Mladi ljudi se mogu pojaviti u onom segmentu kao što će sad biti slučaj DVD Kozareva, znači gdje su stariji vatrogasci, uvjetno rečeno, su se odmaknuli i ugasili i društvo, pa su se onda pojavili mladih, 7-80 mladih unutar organizacije koji su ponovo pokrenuli rad društva. To nisu najmlađi, to su mladi, to su oni koji, kako mi uvijek kažemo, žele čuvati prvo svoje pa onda i susjedovo, iz razloga što ako u selu nemate nijednog vatrogasca, onda morate ipak čekati da netko dođe od nekud pa da nešto reagira. Znači, dokle god postoje, znači, vatrogasci unutar samog sela, oni primarno krenu, znači prvi najmanji požar, kad je najmanji, oni ga krenu gasiti. Kulinac ima dugu tradiciju, odnosno 1934. godine. DVD postoji u Gulincu i konstantno se održao svih tih godina, nekad malo više, nekad malo manje. Zadnjih godina smo puno poradili na našem društvu sa nabavkom opreme, sa suradnjom iz ostalih načelnikom općine koji dobijamo sredstava, koji dodijeluje vatrogasne zajednice. Vatrogasna zajednica dodijeljuje DVD-ima. Sa nabavkom čak i novog vozila, izgradnjom u međuvremenu spremišta, stari vremenom su otpali, što je logika, stariji vatrogasci, ali svaku skupštinu imamo jednu točku prijem novih članova na svakoj skupštini, što znači uvijek se jedan, dva priključe mladih, pa pokušavamo što više osvješt i da dobe svijest o vatrogastvu i našem tom selu kojim doprinosimo. Svi mi radimo volonterski, niko ne dobiva nikakvu naknadu. Daj Bože nekakvih, znači, novaca da se možemo još više opremiti u nekako dogledno vrijeme, još malo modernizirati našu opremu, jer, znači, po pitanju sigurnosti nikad nije previše ovoga novaca uloženo po tom pitanju. Znači, ja vjerujem da je nas, kako sam ja ovdje zapovjednik nekakvih 6-7 godina, znači, išli smo prvenstveno na nekakvu edukaciju ljudi, znači na prevenciju i na nekako u konto toga, znači, manje intervencije nego prije.
To otprilike se radi na razini nekakve godine do nekakvih 5-6 recimo intervencija. Velikih intervencija otprilike negdje jedna do dvije maksimalna godišnje. Znači to je naša nekakva sreća u nesreći svih nas, da nema nekakvih većih požara. Svaki izlazak zapravo, znači vozilom iz spremišta se vodi kao intervencija, bilo to makivanje drveta sa ceste u slučaju nekakve oluje, ne znam ja, gašenja i nekakvog običnog plasta, sjena na nekakvoj livadi, sve se to vodi kao intervencija. Iako je Dautan tek manje naselje na najsjevernijem dijelu općine Nova Rača, i tu su ljudi živjeli najmanje prije 7000 ljeća, koliko potvrđuju do sad pronađeni dokazi, a kontinuitet dokazuju nalazi iz željeznog doba, rimske antike i srednjeg vijeka. U pisanim spomenicima spominje se da je u 18. stoljeću ondje bila crkva svetog Arhanđela, sazidana do krova, uze raskršće puteva prema Severinu i Novoj Rači. Navodno, nikad nije bila dovršena, a za vrijeme radova na cesti na toj su lokaciji pronađeni ostaci zidane zgrade i srednjovjekovne nekropole. Usmena predaja o imenu Dautana govori da je na obližnjem predjelu Veliko polje, južno od naselja, u borbama poginuo osmanski vođa Daut Paša, pa se taj događaj neko vrijeme pogrešno pripisivao pogibiji velikog vezira s tim imenom, koji je ovuda pod kraj 15. stoljeća vojskom provaljivao sve do Štajerske. Kapela Svetog Florijana svakako je za Dautan prepoznatljiv znak u krajoliku. Naselje Drljanovac prvo je selo koje se naslanja na Novu Raču na istočnoj strani, a južno od Bulinca. Područje Drljanovca je odavna, prije možda i više od 8000 godina, bilo privlačno za život, što potvrđuje obilje nalaza pripisanih Starčevačkoj, Korenovskoj i Sopotskoj prapovijesnoj kulturi. Kontinuitet se nastavlja preko željeznog doba i nadovezuje se na antiku i srednji vijek. Mnoštvo dokaza o stalnoj naseljenosti Drljanovca može se zahvaliti najvećim dijelom drljanovačkom arheologu amateru Đuri Jakšekoviću, rođenom 1923. te preminulom 2002. godine. Današnji je Drljanovac kao naselje formiran poslije velike demografske turbulencije, nastale istjerivanjem Osmanlija posljednjih desetljeća 17. stoljeća. Stanovnici su u to vrijeme već pripali župi Nova Rača. Kao krajiški kraj u sastavu četvrte satnije, Drljanovac je ostao zapisan 1888. godine po vojnoj vježbi koju je na terenu promatrao i sam car Franjo Josip. Gdje će se i kako skučiti najbrojnija udruga u Novoj Rači, pitanje je koje je visilo u zraku od početka 90. godina prošlog stoljeća. Rješenje je općina našla lani, tako da je otkupila nekretnine Fenora, nekad najveće tvornice u mjestu. Umirovljenici su ondje dobili svoj spasonosni prostor u nekadašnjoj upravnoj zgradi Fenora početkom 2020. godine, tek nekoliko tjedana prije početka pandemije. U udruzi je oko 160 članova, a svoj su glavni zadatak našli u poboljšanju života umirovljenika. Tako su svakoga mjeseca do izbijanja pandemije odlazili na jednodnevne izlete u toplice koji su znali završiti zajedničkom večerom i plesom. Jednom godišnje organizirali su izlet na more. Osim toga organiziraju i razne fešte za umirovljenike, obavezno za Martinje i za doček Nove godine. Pa mi smo ovdje vam jedna velika obitelj, kao što vidite, tu se skupimo, imamo sada novi prostor, skupimo se tu svaki četvrtak. Jedva čekam da dođe četvrtak, da ih vidim, da smo svi skupa, da smo živi još i da se, eto, na neki način
odupiremo koronavirus. Dakle. Imamo pikador, dva smo sad ovoga nabavili preko sredstava u županiji što smo dobili i jedan smo dobili od naše ovoga, moje zamjenice. Ona je od svoje mame dopijela jedan pikador, tako da ima za druženje. Prelovito idemo na županijska druženja kad organizira matica za sve udruge i ide se na takmičenje u Beli. Sad ćemo od ove godine i u pikadu dok se malo uvježba. Išli smo u Mađarsku, išli smo Daruvar, išli smo Jezečicu, Krapinske Toplice, Stupičke Toplice, more dolje na Krku. Ne može se sve ti sjetiti na pamet. I sastanci su svaki četvrtak, pa ko je voljan dođite nam, bit će nam drago, imaš me veći prostor. Imali smo organizacije putovanja, izleta, posjeta bolesnim članovima, organizacija zabave za Martin, to nam je bilo nešto novo. Organizaciju dočeka nove godine, u tome ćete na podraznom da vidimo je li vam se svidjelo ili nije. Sudjelovanje naših svih članova koje je bio voljan na Bjelovarske županije u Garešnici. I odlazak, imali smo pozive na odlazak na zabave u druge udruge, pa isto ko je voljan, to nije pod obavezu, ali mi smo se znali fino organizirati. Imali smo negdje tamo u četvrtom mjesecu sa Bontexom snimanje sluha besplatan i za sve članove koje je bio voljan to napraviti, za članove koji nisu u našoj udruzi. Eto, to bi bilo otprilike to. Predsjednik udruge umirovljenika hvali suradnju s općinskim vlastima. Ne da je dobra suradnja sa općinom, nego je fantastična. Načelnik ima veliko razumijevanje, više nego što smo se nadali prema nama. Za čistu je pohvalu, mislim da ni neke gradske udruge ne dobivaju koliko mi dobijemo od općine. Na veliko nam pomaže. Kad smo god nešto tražili, nikad nije se izgovorio. Mislim, fantastična je suradnja s općinom. Evo, dobili smo sad i ovaj prostor od njega, isto za korištenje. Nego smo najveća udruga u općini. Mislim da zbilja svaka čast i načelniku i gore i njegim curama, da nam ne zna šta treba, sve nam naprave. Svi u udruzi umirovljenika rade volonterski. Potpredsjednik je Ana Maričić, blagajnik je Đurđa Galić i tajnik je Nikola Janeš, što ovim putom, ako se bude vidlo, može im se zahvaliti na svesrdnoj pomoći i na izvršnom odboru. Da ne znam kad šta se ustreba ili da nešto treba, tu su, organiziramo se, nazovi mi s mobitelom, za čas se skupimo, napravimo, odradimo što treba, najbliži su mi. Svako selo ima svojeg povjerenika, povjerenici su zaduženi za članove iz svojeg mjesta koji obavještavaju o izletima, o članarini, pokupe za njih, za izlet, pokupe novce i sve, tako da ne mora svako ići pojedinačno, nego onda ona preda spisak blagajnici, donese novce, ona napiše uplatnice, da se jednostavno riješi. I još jedna stvar, svi radimo volonterski. Evo, kad sam ovo preuzimao, moj uslov bio da nema dnevnica, nema putnih troškova, nema nikakvih plaćanja. To su novci svi u nas, to nije novac od pojedinca, da si bude zimo dnevnice, put troškovi, nešto. Došli smo, mi smo volonteri, došli smo raditi za sve. Mi koji možemo raditi dok ćemo moći, kad ne doći neka vjerojatno manja, mlađa generacija koja će nas naslijediti pa koja će opet raditi. To je sistem rada.
I Kozarevac Račanski je maleno mjesto nastalo nešto kasnije, poslije povlačenja Osmanlija u prvim desetljećima 18. stoljeća, a leži na maloj uzvišici između Međurače i Nove Rače ponad potoka Račačka. Obilježava ga lokalno dobrovoljno vatrogasno društvo i kapelica Duha Svetoga, izgrađena 1938. godine oko raspela podignutog 1910. godine. Međurača, danas malo naselje na zapadu općine Nova Rača, bivalo je i puno veće i važnije. Ime je gotovo samorazumljivo. Položaj je naselja između više rječica i potočića. Prije navale Osmanlija, Međurača je bila utvrđeno trgovište, a nakon obnavljanja naselja u 17. stoljeću bilo je poveće naselje s posjedom. Oko naselja su očuvane dvije gradine, gradina na Vojvodskim livadama i Svečeva gradina. Neki podaci govore o tome da je u srednjem vijeku Međurača imala više od 100 selišta i više od 1500 stanovnika, a navodno je imala i rudnik željezne rudače. Uz toliko voda, nije neobično da se Račani bave ribolovom. U Novoj Rači su se ribiči organizirali uz pomoć tvornice Fenor u športsko-ribolovno društvo Štuka 1958. godine. Ribiči Štuke djelovali su isprva na rijeci Račačkoj, kod brane mlina Ivankovac, a mlin im je bio poslužio i kao klupski prostor. Početkom 70-ih zasukali su rukave i iskopali ribnjak od 300 četvornih hvati. Kako je jačala, lokalna tvornica Fenor je klub podupirala puna dva desetljeća, sve do njenog nestajanja 1992. godine. Rezultat? S 1983. na 84. godinu kupljeno je zemljište i iskopan je ribnjak površine od punog hektara. U samostalnoj Hrvatskoj klub je registriran 1998. godine kao udruga sa svim pripadajućim osnivačkim dokumentima. Društvo postupno napreduje i obogaćuje se članovima, a osobit je polet nastao nakon što su se izgradili ribičku kućicu, pa se priključuje mnogo kadeta. Predsjednik športskog ribolovnog društva Štuka, Romeo Jurišak, rodio se u obitelji ribiča, pa se ribolovom počeo baviti vrlo rano. Imao sam 7 godina i od onda sam ribič. Dok sam živ. Djed, otac i stric. Svi su ribiči. Stric je još uvijek, otac je umro, on je bio i predsjednik. Onda je bio Dragić Komar, Dragutin Komar, ja sam njega naslijedio. Članovi športskog ribolovnog društva Štuka pretežno su iz Nove Rače, ali ima ih i iz okolnih mjesta pa i iz Bjelovara. Romeo Jurišak se ipak žali na pomanjkanje članskog podmlatka. Ja sam među mlađima, a imam 47. Mladi, ja imamo jako slabo. Mladi uopće nisu zainteresirani za ribolov. Mi smo se igrali, tu su bili kompjuteri naši, a oni sad su u kući. Ja sam tu odrasao, kad na starom mlinu. To je šteta što nema mlin. Ono je bilo prekrasno. Jedan od starijih članova je Mirko Trešćec iz Sasovca. On se ribolovom počeo baviti poslije nogometne i maratonske karijere. Dosadno kod kuće i onda uz to ribičija, to mi je jedino što mi kao daje da se odmorim, da se opustim i sve ostalo. Najveću ribu sam uhvatio ovdje u Novoj Rači, 16,5 kila soma. To je bilo negdje 2009.
9. tu negdje 10. Nogomet više ne igra, ali zato i danas sa svojih 69 godina tjedno istrči 30 km. Ribičijom sam se počeo baviti tamo negdje 76. godine. Prije sam igrao nogomet, inače ribičijom se nisam bavio, nogomet sam se igrao i poslije 38 godina nogometa počeo sam se baviti kao ribičijom. A poslije ribičije isto u sto počeo sam baviti se maratonom. Trčao sam Zagreb Čazmu jedno 10 puta. Najbolji rezultat u maratonu mi je bio u Beču 3 sata i 1 minutu. Pošto sam htio ispod 3 sata trčati taj maraton, nisam uspio. Nije išlo, navodno. U Poljskoj sam trčao maraton od 100 km sa vremenom 7 sati, 7 minuta i nekoliko sekundi. Športsko ribolovno društvo Štuka danas gospodari s oko 1,3 hektara vodene površine, koju poribljava najviše šaranom i amurom, a zadnjih godina štukom, somom i smuđem. Odatle je ulovljeno već nekoliko kapitalaca. Ovaj veliki ribljak ima hektar. Unutra obitava šaran, smuđ, štuka, som. Isto tako i ovom malom babuška, sitne ribe, bijelka. Crven perka. Brojimo 45 članova godišnje. Tako oko 40-45 članova godišnje. Uspjeli smo sagraditi ovaj novi objekat. Ribičku kuću. Malo smo sad još iznutra uredili. Športsko ribolovno društvo Štuka odlično surađuje s općinskim vlastima, kaže načelnik Darko Knežić. Mi im pomognemo koliko možemo, a oni za uzvrat, uvijek kad je potrebno, a pogotovo za dan općine, skuhaju nam fiš. Njihovi nas članovi, kao sve udruge, predstavljaju i izvan granica općine. Financijski nam općina pomaže jer nismo toliko jaki. Mi poribljavamo i svojih, znači ove iz donacija, za 30 kuna je donacija izlaz na vodu i s tim se poribljava riba u ribnjaku. Udruga prati i čuva ribu u vrijeme mrijesta, pa su vode o kojima se skrbe među bogatijima ribom i vrstama među kojima su još babuška, deverika, bijelika, a bilo je ulova klena i bolena i još nekoliko vrsta riba. Imamo takmičenja za 1.5. za 1. svibanj, imamo društveno takmičenje, imamo za Veliku Gospu, isto takmičenje Velika Gospa ili Velika Maša, to je kup zajednice sportskih ribolovnih udruga Bjelovarsko-bilogorske županije. I imamo za Malu Gospu memorijal Zdravko Jasenko zvan Tane. On je bio naš takmičar, dugogodišnji član i on je osnivač ovog društva, tako da smo njemu u čast održavamo to takmičenje za Malu Gospu. Marljivi ribiči planiraju očistiti rijeku Račačku i splav ispod brane, što će biti dobitak i za ribolov i za ekosustav ovoga kraja, a čime bi na dobitku bile mnoge biljne i životinske vrste. Kao i većina ribiča, ni račanski ribiči ne jedu ribu. Strastveni ribiči, a niko ne jede ribu, a strastveni ribiči, a ribu ne jede. Poslije kad se poljubi, veli, vratimo ga natrag. Prasetna im je draža. Nevinac je pak manje naselje na istoku općine između Dautana i Međurače. Usmena predaja spominje da je ime dobilo po plemenitaškoj obitelji Niven. Navodno je posljednji potomak bila kći Katarina, koja je umrla vrlo mlada, a jedino što bi donekle to potvrdilo je kapela s prijelaza iz 17. na 18. stoljeće posvećena Svetoj Katarini. Dokumenti i stare karte spominju Nevic, Nević i Nevinac, pogotovo od 17. stoljeća. Nevinac se upravo od Međurače isticao mnogo boljim i sušim pjeskovitim položajem. Kapela Svete Katarine postala je župna crkva
1742. godine, kad je proširena i preuređena. Školu selo ima od 1830. godine, a ima i dobrovoljno vatrogasno društvo. Evo, trenutno se nalazimo u lovištu 7/116 kojim gospodari lovačko društvo Srna Nova Rača. Lovačko društvo je osnovano 20.4.1946. godine i evo uskoro će proslaviti 75 godina svog postojanja i rada. Društvo je iz početka, dok nije još bila kao danas prometna povezanost, djelovalo u 6 grupa koje su bile bazirane više oko sela koja su se nalazila u lovištu. Kasnije je društvo djelovalo u 2 lovne grupe koje se 1983. razdvajaju na 2 lovačka društva, Srna Nova Rača i lovačko društvo Gajda Utan, svaka sa svojim dijelom lovišta na kojem je gospodarila. Danas društvo broji 31 člana, a u zadnjih 10 godina broj članova se tako i kreće između 25 i 30. Od divljači gospodarimo sa matičnim fondom srne obične od 144 grla, 84 repa zeca i 96 kljunova fazanske divljači. Društvo je kroz svoj dugogodišnji rad ostvarivalo, kao i dan danas, dobre odnose sa lokalnom zajednicom i izgradilo je nekad od krenulo se u realizaciju izgradnje lovačkog doma 1970. i on je završen 1974. I otvoren uz donacije i subvencije nekadašnje tvornice opruga Fenor i dio sredstava je ostvarivan iz lovnog turizma. I dan danas sa lokalnom zajednicom ostvarujemo dobre odnose kroz nekakve projekte unosa divljači, sadnje remiza. Nekad je lovište bilo poznato po lovnom turizmu, znači negdje tamo od 1970. do rata 1991. Dolazili su europski lovci iz cijele Europe, a najviše iz Njemačke i Austrije. I tu su odstreljivani trofejni srnjaci u medaljnim vrijednostima, od kojih je u tom periodu najjači bio 144 cic točke, dok šta je debelo u zlatu, jer zlato ide od 130 točaka. U vrijeme rata dolazi do nemogućnosti dolaska stranih lovaca. Dio lokalnog stanovništva je imao oružje i dolazi do pojačanog krivolova. Tako da osnova gospodarenja nakon rata, prva koja ide od 1996. godine, kreće sa 76 grla srneće divljači po prebrojavanju matičnog fonda, znači dosta je uništeno. Danas smo došli na 144 grla srneće divljači u matičnom fondu i otprilike susrećemo se sad sa drugim problemima u gospodarenju. Znači,
kemijska sredstva, špricivo, veliki poljoprivredni strojevi, čišćenje kanala trećeg i četvrtog reda i rijeke Česme od strane Hrvatskih voda, nekakvi nerazumni potezi, jako su nam umanjili staništa divljači, tako da smo mi, ovoga, recimo evo za primjer zeca koji je do 1996. godine bio u matičnom fondu 220 repića, danas je na 84 repića. Znači skoro za 2/3 se brojno stanje zeca smanjilo. Divljih svinja u lovištu, šta je evo, jedna specifičnost lovišta divljih svinja, imamo 5 grla godišnje u odstrelu ovoga i nemamo ih i taj odstrel realiziramo, da ne kažem, na jedvite jade. Ovoga, šta je opet sa ekonomskog stajališta dobro, jer nemamo ni šteta od divljih svinja, nemamo problema u tom dijelu sa lokalnim stanovništvom. Dok opet sa gledišta lovačke strane, većina lovaca svud uokolo ima svinja, većina bi htjela loviti svinje, ali evo, nažalost, nemamo ih. Godišnje u lovište unesemo oko 12 do 15 tona hrane, zavisi kako koju godinu. Soli za srneću divljač sadimo oko 2 hektara remiza koje, znači, ostaju za prehranu divljači u lovištu tokom cijele zime i beremo oko negdje 2,5 do 3 rali žita i kukuruze koje sadimo na svojoj vlastitoj zemlji koju imamo, ali nije na području našeg lovišta. U drugom lovištu je i to jednostavno zasadimo, poberemo i to koristimo za punjenje hranilišta i prihranu divljači. Brojno stanje divljači, znači, nam je palo, ali s tim da mi svake 2 godine unosimo i zeca i fazane. Sad nekad unosimo odrasle fazane, nekad unosimo fazanske piliće i tu moram evo pohvaliti i općinu i županiju u tom segmentu. Jedan dio tih sredstava unosa financira nam općina, jedan dio županija, jedan dio mi dajemo svoja vlastita sredstva i evo pokušavamo zadržati te fondove divljači barem na ovoj razini koja je sad, dok god budemo mogli to tako raditi. Na jugu općine je naselje Orlovac, južno od Sasovca i zapadno od Slovinske Kovačice, s kojom je zapravo povezano, a s Blage uzvišice na jugu se oslanja na rijeku Česmu. Orlovac je vrlo često ime za naselja, a nije rijetko ni to prezime. Ime naselja je hrvatska inačica mađarske riječi sas, orao, pa bi Sasovac bio njegov parnjak. Južno od Orlovca je gradina Orlovac, a Sasovac i Orlovac moguće je da su dobili ime po prvom poznatom vlastelinu Ivanu Sasu, koji se pod imenom Ivan Orao spominje sredinom 15. stoljeća. Orlovac je školu dobio 1830. godine, a vatrogasno društvo 1924. Sasovac je pak naselje uz cestu između Tociljevca i Orlovca
jugozapadno od Nove Rače. Školu je dobilo godinu dana poslije Orlovca. Pučka škola u mjestu je otvorena 1931. godine. Na prostoru današnjeg Sasovca postoji predio kojega narod zove Selište, po čemu se naslučuje da je ondje bilo srednjovjekovno kmetsko naselje koje je pripadalo Sasovcu. To potvrđuju i nalazi srednjovjekovne keramike. Orovac je jedino selo u općini koje je na krajnjem jugu općine Nova Rača naslonjeno naselje Slovinska Kovačica. Na kontaktu je općine Nova Rača s Velikim Grđevcem, a spada među mlađa naselja u općini. Slovinska Kovačica utemeljena je oko 1730. godine, a 1771. zabilježeno je da ima samo 28 domaćinstava uz ukupno 316 stanovnika. Gornja ili Slovinska Kovačica smještena je na blagoj uzvišici, a u dolini ima naselje Parnjak, Donju ili Vlašku Kovačicu. Teritorijalnom podjelom ona je pripala općini Veliki Grđevac. U Slovinskoj Kovačici škola je otvorena 1934. godine, no samo područje je bilo nastanjivano i pustošeno u međuvremenu još od prapovijesti, a najmanje u posljednjih 6000 godina. Župna crkva Uznesenje Blažene Djevice Marije u Novoj Rači spominje se još davne 1230. godine kada su templari dali zarebačkom biskupu Stjepanu II. Zemlju u Vaški, a on je njima za uzvrat dao područje evo današnje Rače. Crkva u Rači evo spominje se kao sjedište župe 1312. godine koji su prije ukinuća reda sagradili templari, crveni fratri, a kasnije su je dovršili Ivanovci. No, u turskom vremenu ona je razorena. U vremenu Turaka stradala je Rača, a tako je evo i gotička crkva. Rača kao Rača bila je u to vrijeme karantena za stoku, tako da danas evo više nema ni sajmova koji su se nekad održavali u vrijeme velike i male gospe. Sadašnji oblik crkve je iz 1782. godine, koja je posvećena upravo 11. srpnja 1805. godine od biskupa Maksimilijana Vrhovca, a tadašnji župnik bio je Franjo Josip Rosenberg. Evo, unatoč bogatoj povijesti od njezinog spomena, kao što sam spomenuo od početka 13. stoljeća, postoji mnoštvo sačuvanih dokumenata, arheoloških nalaza, ali i nematerijalne ostavštine. I mislim da ipak, unatoč svemu tome, župljani nisu dovoljno svjesni te kako bogate, tako i burne povijesti, a nekad često pomislimo da nisu svjesni ni današnjega stanja, ni današnje časti. Tako primjerice, župna crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije u Novoj Rači postala je Marijanskim biskupijskim svetištem. I osnutkom Bjelovarsko-križevačke biskupije 5. prosinca 2009. godine naš monsenjor Vjekoslav Huzjak odlučio upravo za svoju biskupiju župnu crkvu u Novoj Rači proglasiti Marijanskim svetištem. Isto tako, evo, odnosi se i na drugu župu kojom upravljam, a to je župa Svete Katarine u Nenicu. Svaka župa je specifična u samom poimanju, bilo zbog svoje povijesne pozadine, bilo zbog svoje vjerske ili kulturne baštine. I ova župa u Nevincu ima svoju i daleku i časnu prošlost. Ona pripada u vijenac župa oko grada Bjelovara. Sagrađena je 1890. godine za vrijeme župnika Stjepana Turzana, a 20. rujna 2020. godine povodom 130. obljetnice od gradnje župne crkve obnovljena je izvana i iznutra. Stoga ovom prilikom i zahvaljujem našem marljivom svećeniku, monsignoru doktoru Stjepanu Košovu, domaćem sinu te župe rodom iz Dautana, koji je zaslužan upravo za taj pothod obnove. Također, on je i autor brojnih
knjiga o ovome kraju. Evo, zadnju koju je izdao bila je Povijest župe u Nevincu, u kojoj nas upoznaje s našom prošlošću, iz koje crpimo i snagu, ali i pouzdanje za budući život na ovim prostorima. A kako je svako vrijeme nosi svoje, tako će trebati još dosta vremena da ljudi postanu svega toga svjesni, jer naša povijest nikad neće do kraja biti ni napisana, ali ni proučena. A ona nam pomaže da sačuvamo optimizam i nadu, ali i vjerujem u bolje sutra. Crkva je od uvijek bila i je majka koja brine o svojim ranjenima da ponovno mogu ići kroz život, i to je veliko značenje, jer ona daje onaj duhovni poticaj, ali isto tako i ohrabrenje. I Majka Gospodinova je sastavni dio naše vjere, ali i povijesti Hrvata katolika. I u njoj je sažet i naš ljudski pogled na svijet i u život. I u svakom trenutku potrebna je blizina svakome od nas. A evo, svi mi težimo da možemo naći utjehu kod nekoga, a upravo je naša nebeska majka Marija ta koja nas uvijek tješi u svim trenucima našeg života. Što se tiče vjerodostojnosti podataka, valja kazati da takozvani status animarum ili stanje duša koji su evo vodili župnici, da je to jedan ogroman izvor podataka vezan za podrijetlo stanovništva. Jer u tim knjigama bilježene su rodoslovne veze, upisivali su se brojni podaci, isto tako i u matičnim knjigama koje se evo vode do dana današnjega. Što se tiče samog demografskog stanja, ona je iz godine u godinu, rekli bismo, sve lošije. I unazad evo 4,5 godine koliko sam župnik u župama i u Novoj Rači i u Nevincu je drastični pad stanovništva. Bilo zbog odlaska mladih obitelji u inozemstvo, bilo u gradove, bilo zbog mortaliteta. Evo, primjerice, samo prošle godine u obje župe evo je trostruko veći broj umrlih nego rođenih i krštenih. Evo, s druge pak strane, sve manje mladih odlučuje se upravo stupiti u sakramenat ženitbe i sve manje parova odlučuje se imati djecu. A starije stanovništvo sve više umire, što je i razumljivo. Možemo reći da je pastoral u župi i u Novoj Rači, ali i u Nevincu, vrlo zanimljiv. Evo, prvenstveno zato što sam često puta na kotačima iz jedne župe u drugu, i uglavnom svodi se na onaj nužni pastoral, kao što je podjela sakramenata, počevši od krštenja pa do blagoslovine sprovoda. Kroz evo godinu veoma mali broj župljena sudjeluje na bogoslužjima. Evo, to je u zadnje vrijeme doprinijela i ova situacija evo, kroz pandemiju koronavirusa, u kojoj se nekako i ograničavalo broj ljudi u crkvi zbog epidemioloških mjera. Tako da se u zadnje vrijeme evo svelo sve na nekako 3% vjernika u crkvi od nedjelje i blagdana. Što se tiče pak hodočašća u župi Nova Rača, ona su jedino zaživjela, rekli bismo, za najveće blagdane. To je za Veliku Gospu i za Malu Gospu, gdje se okuplja najveći broj hodočasnika, obično evo tu iz bjelovarskog kraja, ali i dalje. Nema nekih osobitih dočekivanja hodočasnika. Evo, osim jedne godine kada smo ugostili, to je 2018. 7 dekanata iz naše biskupije kroz 7 subota u jesenskom dijelu. Evo, osim onih glavnih blagdana kao što su Velika Gospa i Mala Gospa, nema nekih organiziranih hodočašća, nego evo kroz manje skupine koje usput posjete upravo Marijansko svetište. Što se tiče evo samog pomoći oko dočekivanja hodočasnika, svakako da su mi tu od pomoći i župni suradnici, ali isto tako i općina na čelu sa načelnikom općine gospodinom Darkom Knežićem. Po prirodnim osobinama područja župa još možemo reći da su samoodržive i da ima još puno, rekli bismo, neiskorištenoga potencijala. A govoriti zapravo o budućnosti ovoga područja, govoriti je zapravo o mladima i mladim obiteljima. Jednako tako to znači govoriti o sadašnjosti i budućnosti crkve. Međutim, svako vrijeme nosi svoje breme i svoj križ, pa tako i ovo naše.
ne postoji ni jedno povijesno razdoblje koje se nije suočavalo sa specifičnim izazovima, poteškoćama ili pak opasnostima. I vam nisam prorok koji bi mogao predvidjeti kakva će budućnost biti na ovom području. Dakako da sve ovisi o demografskoj situaciji i o pronalasku posla u ovoj našoj sredini kojeg evo za sad nema ili možda nema dovoljno. Ponekad evo ima i nekih naznaka koje su svijetle točke, evo sagrađene tu i dječji vrtić, ima još u planu evo i gradnja nekih drugih objekata i nadamo se da će evo mlade obitelji se upravo zadržati na ovom području i da će na našem području i u našoj okolici moći naći zaposlenje, da će moći ostati u ovoj sredini. Jer budućnost je zapravo tamo gdje su djeca, gdje su mladi. Evo, nadamo se da će i s vremenom se i obnoviti i naše Marijansko svetište koje je stradalo u nedavnom potresu i koje privremeno nije moguće u crkvi vršiti bogoslužje. Ali isto tako nadamo se da će i dobrotom dobrih ljudi urediti se i vanjski prostor oko crkve koji je evo bio predviđen za izgradnju križnog puta, kako bi evo s vremenom mogli na taj način još više privući hodočasnike, kako bismo na taj način mogli oživjeti ovo mjesto, našu župnu zajednicu, ali i čitav ovaj kraj. Pa evo, što se tiče suradnje s načelnikom, pošto sam župnik na oba dvije župe, to je onda dva u jedan, kako se kaže, uvijek je bila korektna suradnja, uvijek je načelnik bio taj koji je kad god bi trebalo priskočio, nikad nije bilo nikakvih poteškoća ili da bi u određenom momentu rekao evo ja to sad ne mogu, on je rekao da ću učiniti uvijek što je u mojoj moći i evo toga se i drži i to i ostvaruje kroz evo narodnu suradnju i rad naš koji je. Sjeverno od Nove Rače naselje je Stara Rača, jugoistočno od Dautana i jugozapadno od Bulinca. Nalazište starije starčevačke kulture od prije oko 8000 godina i tisućljeće mlađe lasinske kulture govore o kontinuiranoj privlačnosti prostora na kojemu je danas Stara Rača. Ti su nalazi zapravo s područja između današnjeg sjedišta općine Nova Rača, Stare Rače i Bulinca. Nije posve jasno zašto se naselje zove Stara Rača, kad se cijelo područje sve do kraja 19. stoljeća zvalo jednostavno Rača. Moguće je da se pri obnavljanju župe 1707. godine pridodao pridjevak Nova, a onda je bilo jasno da se nekako mora zvati i Stari dio. U svakom slučaju, to je područje naseljeno u srednjem vijeku, a obuhvaćalo je i današnje južno naselje Tociljevac. Tociljevac je smješten između Nove Rače i Sasovca. U prošlosti se naselje smatralo dijelom Rače, potom i Nove Rače. Spominje se od 18. stoljeća, a otprilike na početak toga stoljeća može se smatrati da mu seže i osnutak. U vojnom opisu područja i na vojnim kartama iz 1781. i 1782. godine na cesti je, bez upisanog imena, ucrtano 11 kuća. Naravno, stanovništvo Tociljevca sve vrijeme gravitira Novoj Rači i godinama se smatrao njenim dijelom, budući da je uz cestu koja iz Nove Rače vodi prema jugu.
Mlade u Novoj Rači, kaže Ivan Starčević, sve manje zanima traktor, a sve više video igre ili mobiteli društvene mreže. Međutim, 16-godišnji Ivan nije takav. Sa djedom je sjeo za traktor već sa 8 godina i vrlo ga brzo samostalno počeo voziti. Već 11 godina bio je najmlađi orač na natjecanju u Novoj Rači, pa nema dvojbe hoće li Ivan ostati na OPG-u Starčević i nastaviti stopama oca Marija Starčevića. Sa svojim djedom i menjakom on me krenuo učiti konkretno voziti traktor i on je imao volju mene naučiti i tako sam sa 8 godina već pomalo krenuo samostalno voziti traktor uz njegovu pomoć najviše. Da. Naravno ja ću ostati, to je sa treće koljeno već i ostat ću se baviti time i povećavati proizvodnju nadalje. Bavimo se već pa 15 godina. Znači, gospodarstvo se sastoji od 20 do 30, 25, 30 muznih krava. Od toga je podmlatka do 40 komada, što bikova, što junadi. Znači, oko 150 hektara zemlje, nešto našeg vlasništva, nešto je u državnom smo posjedu. I od toga, znači, radimo, bavimo se uslugama. 7 traktora je, 4 su kombaja velika, znači 2 su kamiona velika. Znači, sve to u sezoni radi, punom parom, sve je to u pogonu. Za sad je to dobro. Eto, dok nas takve godine prate, veliki su prinosi. Sve je dobro i eto, nadamo se da će tako i dalje ostati. Mario Starčević tvrdi da se od poljoprivrede može pristojno živjeti, ali se mora svaštariti ako si relativno mali ili srednje veliki poljoprivrednik koji obrađuje 100 hektara zemlje. Pa dobro, mora se raditi mješovito. Ako se radi samo znači od krava, same krave, uz bikove ne ide, bikovi bez krava ne ide. Znači, transport isto sam za sebe jako teško i tako da kad se radi mješovito uz puno posla, eto, ima nekakvih rezultata. Najveći problem je upravo zemlja. Svake godine je problem poljoprivredno zemljište u državnom vlasništvu koje bi se trebalo riješiti sad konačno nakon nekoliko godina, jer velike parcele uvijek dobiju veliki, mi, ajmo reći srednji ili ti mali, nikako ne možemo doći do više od nekakvih 10-15 hektara. To bi sad, nadam se, kroz ovaj natječaj što je najavljen, da bi to trebalo biti riješeno u malo boljem duhu, ajmo reći. Tako. Pa u zakupu imamo nekakvih, znači što se tiče državne, imamo nekakvih 35 hektara. To je na godinu dana, stalno se produljiva, ne možemo tu zemlju da možemo malo urediti, malo pognojiti, pođubriti, malo više. A ovo svake godine povećavamo, znači sad smo kupili nekakvih do 10 trali, evo sad kroz mjesec, dva. I tako da ono, imamo negdje 50-60 trali vlastitog zemljišta. Nemamo puno jer potražnja je velika za zemljištom, velika cijena. Događa se to da jednostavno evo sad kukuruz luduje sa cijenom, sa svime i sad ljudi odmah dižu cijenu zemljišta. Tako da mi je teško nabaviti zemljište ovoga po povoljnoj cijeni i puno zemljišta u kratkom vremenu. Većinom je sve tu i radimo po Novoj Rači, tako da dosta smo kupili privatnog zemljišta. To je isto jako teško, to su sitne parcele. Tako da, evo, tu je jedan problem, a evo, kako možemo, tako rješavamo. Mario Starčević kaže da dobro surađuje s općinskim vlastima, a načelnik uvijek pomogne koliko mu to dozvoljavaju ovlasti. Za sad, evo, do sad, evo, načelnik, ono što smo god tražili, što je u njegovoj moći, ono što se moglo napraviti, riješio, nije bilo nikakvih zapreki ili ne znam šta, ali evo, nadamo se i boljoj suradnji i da će eto, to, koliko je u mogućnosti načelnik, znači što će više moći, eto, da će ići više seljacima na ruku, tako da za sad je sve u redu i za sad je dobro, nemamo nikakve pritužbe za sad na njega. Mariju Starčeviću nisu strani ni fondovi EU, na koje se prvi put javio prije 3 godine. Znači, od mjera sam povukao pre 3 godine, znači, mjeru za mlade od 50.000 eura gdje je kupljeno zemljište i nešto mehanizacije. I sada, što se tiče OPG Marija Starčevića,
A što se tiče OPG Ljubica Starčević je povukla nitratnu, od kojih je nabavljeno 3 stroja, jedan utovarivač, džubretarka i mikser prikolica. Što se tiče tih strojeva, sad je tu i na ta dva gospodarstva jako puno uloženo i bez samog tog zemljišta poljoprivrednog, svi ovi strojevi koji su tu u dvoru, koji vrijede dosta puno novaca, nemaju smisao ako nemamo poljoprivredno zemljište. A to naš načelnik jako dobro zna i treba bi mu biti jasno, jer nabavljena su kroz 3-4 godine su kupljena 4 kombaja, 2 traktora velika, evo ovaj je sad isto kupljen koji je 300 i nešto konja, evo kombaj koji je isto kupljen koji košta skoro 100.000 eura, isto je nabavljen koji treba osmororedni, koji treba zaista velike parcele koji bi trebao raditi, sad bi to bilo jako loša situacija da ta naša državna zemlja ili zemljište da dobi jedan ili dva od velikih, da se to ne rasporedi, jer evo mlade snage su tu koji rade, koji samostalno već rade i bilo bi to žalosno da to ode u neke druge ruke ili da neko to iskoristi u nekakve druge namjene. Općinsko središte Nova Rača svojevrsno je gravitacijsko središte cijelog područja, a s njime dijeli i davnu pa i pradavnu prošlost. Imalo je i znatnu naseljenost u srednjem vijeku, o čemu svjedoče ostaci negdašnjih vlastelinskih gradina poput Orlovca, Svečeve gradine, gradine na vojvodskim livadama u Međurači. No najimpozantniji položaj je negdašnje utvrde na uzvisini u samom današnjem središtu Nove Rače. Na platou te negdašnje utvrde nekada je bila i crkva, na čijim je temeljima današnja crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije. Od svega je ostala samo gotička kula uz zvonik barokizirane crkve, a upravo je ona u grbu općine Nova Rača. Na tornju je i najstariji grb s templarskim križem, jer je to područje više od 8 desetljeća držao taj ratnički red sve dok nije ukinut. Tek izvan područja negdašnjih zidina i opkopa u koji se iz fortifikacijskih razloga dovodila voda iz obližnjih potoka, može se nazrijeti raster negdašnjeg naselja. Cijelo se područje demografski stabiliziralo nakon što su iz tog kraja koji je bio organiziran u Čazmanski sanđanat protjerane Osmanlije, a uspostavljen režim vojne krajine. Tako je u Novu Raču smješteno sjedište 4. satnije 6. Đurđevačke pukovnije, gdje je ostalo sve do 1871. godine. Prometno povezivanje najviše je pridonijelo razvoju kraja, osobito željeznica. Globalno se pokazala potreba za povezivanjem pruge koja završava u Barču s Banovom Jarugom na Posavskom pravcu. Bjelovarska županija je 1909. godine izglasala doprinos za nabavku temeljnih dionica za gradnju željezničke pruge Bjelovar, Pavljani, Severin, Rača, Drljanovac, Velika Pisanica, Veliki Grđevac, Pavlovac, Veliki Zdenci, Garešnica u iznosu od 400.000 kruna kao dio željezničke mreže u županiji. Prvi dio do Velike Pisanice otvoren je krajem 1912. godine, a drugi dio do Garešnice sredinom 1913. godine. Dovršena pruga je mještane služila sve do 1968. godine kad je ukinuta. Cestovni se promet pokazao praktičnijim, a i stanovništvo je ekonomski bilo ojačalo, pa si je moglo priuštiti vozila kojima su mogli krenuti kad žele i stići kamo žele. Izgradili smo evo, infrastrukturu neke cesta, nerazvrstanih, evo jedna cesta za Neminac, isto također bila financirana sredstvima Europske unije, znači Stara Rača Neminac, to smo izolirali, projekat je završen uspješno i uspješno to mi kao općina smo uspješno to sve realizirali, da nismo imali nikad ni penalizacije, da smo sve zbilja radili po pravilima šta Evropska unija zahtjeva. Kupnja ove poslovne zone Fenora
tu je evo donedavno rasto je Drač, ruglo je bilo u samom tom centru općine Novrača. Tada smo evo to kupili i sad evo tu evo uselo se naše i komunalno poduzeće koje isto ima zaposlenih svojih 10 ljudi i koje uspješno posluje. Također jednu halu smo iznajmili, tu je u najmu, evo ima interesa i za dalje, za najam prostora, tako evo, nadam se da će to opravdati evo, to što smo otkupili, ali ujedno da, kako se kaže, barem nam nije ruglo, znamo samo Veliku Gospu dok je bilo i ljudi sa strane dolazili, dok su mototrke, nije bilo ono lijepo, zbilja je bilo privatnije posljedne, mi nismo mogli baš toliko utjecati na nešto da se uredi. Bilo jedno ruglo u samom centru. Evo, sad pripremamo i projekat za, ono to pripremi je, za u naselju u Novoj Rači, za nerazvrstanu cestu 22, to je ova cesta vam od doktora i tamo u Ljeskovu iza vrtića izbija. Tu nam je u pripremi, kako se kaže, i autobus stajalište da nam djeca, evo djeca nam godinama tu pred općina ili ste sami, čekaju autobus da ih maknemo iz te županijske, prometna je dosta cesta, da ih maknemo iz tog puta radi same njihove sigurnosti. I nadam se da ove godine to budemo realizirati. To je dužina neđe svojih 700 metara. Adaptirali smo evo i dom u Novoj Rači, gdje evo kad se možda naći, još su bili oni već se i starinski čučavci, evo sad to je evo složeno unutra, uređeno fasada, krovište, evo dom je uređen, evo nažalost sad se baš toliko ne koristi, šta je ova pandemija, ali inače uvijek su bila ta kultura događanja u tom domu od i samih, kako se kaže, krstitke gdje su mještani imali znači, potrebu za koristiti taj dom. Također evo dom u Bedeniku isto se uređuje, evo sad je ovo zadnja faza, evo tu smo dobili isto sredstva od naše agencije, odnosno od ruralnog razvoja. Dobili smo 220 tisuća kuna. Evo, to bi bila sad završna faza uređenog krovišta. Vanjska ovojnica bi bila komplet sređena. Pripremamo, evo, isto ovaj besplatni Wi-Fi, besplatni internet. On bi, evo, nabava je objavljena. Mislim da sad se ovih dana i zatvara. Evo, mještani će na području Rači ćemo koristiti besplatan internet. Novo Rači, evo, iz Europske unije ušlo je oko 8 miliona kuna. Što je područje općine Nova Rača oduvijek ruralnog karaktera, ne znači da nema svoju jedinstvenu povijest. Ili, kao što se vidi, da je ta povijest beznačajna. Naprotiv, to je neveliko i zapravo rijetko naseljeno područje, dom vrlo radišnih ljudi. Osim šumarstva, voćarstva i povrtlarstva, koje imaju prednost pred ratarstvom, ovdašnje se stanovništvo bavi stočarstvom, a po tradiciji drže i konje koji su danas više za ukras krajolika i ponos vlasnika nego što imaju posla kao nekad. Prije praktično dva stoljeća svako si je naselje koje je držalo do sebe izgradilo i mjesto društvenog okupljanja koje nije crkva, vatrogasna društva i domove za njih. Odmah potom stvar goruće potrebe, ali i prestiža, bila je i izgradnja škole. Evo, zgrada u kojoj se trenutno nalazimo sagrađena je krajem 70-ih godina, a 2016. godine je i obnovljena. Možemo se pohvaliti time da smo među prvih 12 ustanova u sustavu odgoja i obrazovanja koji su ušli u taj pilot projekt energetskih obnova zgrada, a prva škola na nivou županije. Vrijednost tadašnjeg projekta bila je oko 750 tisuća kuna. Međutim, ostaje žal što tada nismo uspjeli obnoviti i fasadu i zato se veselimo
na dolazećim natječajima kako bi uredili i fasadu te pristupne staze i parkiralište za djelatnike. U školskoj godini 2020-2021. brojimo ukupno oko 240 učenika koji su raspoređeni u 22 razredna odjela. Kad smo kod broja učenika, htio bih samo napomenuti jedan prilično porazan podatak, a to je da u zadnjih 20 godina se taj broj gotovo prepolovio. Prije točno 20 godina imali smo 450 učenika. Međutim, ono što je primjetno je da se taj trend iseljavanja smanjio i po ovim projekcijama koje imamo za idućih 5 godina, broj učenika trebao bi ostati isti. Svemu tome doprinijelo je poboljšanje same infrastrukture na području općine Nova Rača, poglavito pri tome mislim i na dječji vrtić. Dječji vrtić pomoći će i nama, odnosno lakše će i nama u školi rad u smislu pripreme djece za školu. O školstvu izvan crkve, nažalost, ne postoje zapisi stariji od onoga iz 1825. godine. On govori da su u Novoj Rači postojale od 1799. godine dvije škole, njemačka trivijalna i općinska narodna škola. Do 1825. godine ta je škola bila u Staroj Rači. Nakon druge godine djeca su odlazila na školovanje u njemačku trivijalku, a djevojčice su još godinu dvije utvrđivale i dopunjavale znanje. Ta je škola 1872. godine postala djevojačka škola, a od 1877. godine obje su se škole spojile u jednu, opću pučku školu. Imala je predmete hrvatski jezik, njemački jezik, zemljopis, povijest, prirodopis, računstvo, geometrija i geometrijsko risanje, prostoručno risanje, krasnopis, tjelovježba i ženski ručni rad. Općoj naobrazbi pridodala se teorija i praksa vrtlarstva i ratarstva. Uz škole je obavezan školski vrt, a u školski odbor izabrani su samo ugledni stanovnici. U školama je uvedeno cijepljenje protiv bolesti. Godine 1890. Ivan Vitez Trnski utemeljio je zakladu koja je tri najbolja đaka iz Račanske i Novigradske škole upisala kao članove trećeg reda u društvo Svetog Jeronima u Zagrebu. Već 1902. godine na 1903. bili su izrađeni nacrti za gradnju nove škole. Gradnja je s teškoćama trajala godinu dana, a to je današnja općinska zgrada. S vremenom se škola potpuno sekularizirala, pa od sredine 20. godina u školskom odboru više nisu sjedili svećenici. Škole su se uspjele othrvati i epidemiji svraba i španjolske gripe. Od 1930. škole su mjesto gdje se posebna i sustavna pozornost posvećuje zdravlju djece, pa i odraslih, gdje se za stanovništvo organiziraju različita predavanja sa zdravstvenim i higijenskim temama. Što se tiče osnovne škole Ivana Viteza Trnskog, htio bih napomenuti da smo 2017. godine promijenili naziv. Do tada smo se zvali Osnovna škola Nova Rača. Međutim, još tamo 2014. godine smo na školskom odboru pokrenuli inicijativu za promjenu naziva škole. Ivan Trnski rodom je iz Nove Rače, mislim da ne treba puno spominjati njegovu biografiju, svi jako dobro znamo ko je on bio. I želja nam je bila da škola nosi naziv jedne takve osobe, nazovimo to tako. Između 1941. i 1945. godine školsko čelništvo je pod sumnjom zbog toga jer je cijeli kraj sklon HSS-u. Događaju se premještaji koji su zapravo bili svojevrsne degradacije statusa. U vrijeme rata radile su samo dvije učiteljice, Nevenka Ljubić i Jelena Janković. Ravnatelj Ivan Sobota pozvan je na vojnu vježbu, a djeca su nastavu pohađala neredovito, jer djeca nisu imala dovoljno odjeće i obuće. Poslije oslobođenja ravnatelj je vraćen u školu, ali je škola poprilično stradala.
Pohorana je knjižnica, učenicima je ostavljena samo jedna učionica, a stanovništvo se razbježalo, pa se dio nastave odvijao čak u Somboru. No, život se u poratnoj Rači brzo konsolidirao, a počinju se razvijati kulturne i sportske djelatnosti. Prvi radio aparat u školu je stigao 1955. godine. Od školske godine 1956. na 57. škola je postala gimnazijskog tipa i izjednačila se s gradskim školama. 60. je godina 20. stoljeća i populacija Nove Rače, a i škola doživjela vrhunac. Čak 15 učitelja držalo je nastavu u tri smjene. Sredinom 60. godina polako se integriraju sve škole u općini, pri čemu seoske škole postaju područne škole. Napokon, početkom 70. pokrenuta je inicijativa za gradnju nove škole, te je raspisan referendum o samodoprinosu za njeno financiranje. Škola je, uz mnogo teškoća, dovršena 1978. godine. Inače, osnovna škola Ivana Viteza Trnskog danas u svom sastavu broji pet područnih razrednih odjela. Nekad smo ih imali 6, međutim, uslijed pada broja učenika, područni odjel u Slovenskoj Kovačici stavili smo u pasivni status. Međutim, jako je malo izgledno da će se ona ponovo i aktivirati. Što se tiče energetskih obnova već spomenutih zgrada, do sad smo obnovili područnu školu u Severinu i područnu školu u Međurači, a ovih dana nas očekuje i potpis ugovora za energetsku obnovu zgrade područne škole u Drutanu. Ratne godine od 1991. i ratna razaranja u neposrednom susjedstvu u Velikoj Pisanici i Velikom Grđevcu, dolazak prognanih učenika iz Hrvatske i BiH izbacili su školu iz ravnoteže. Ali se nastava ubrzo normalizirala, a od 1994. škola je dobila i informatičku učionicu. Učenici su dosad sudjelovali na mnogim natjecanjima i postigli su lijepe uspjehe. U zadnjih nekoliko godina naša lutkarska skupina dva puta je sudjelovala na državnom smotri Lidrano. I isto tako, ono što je sad možda trenutno aktualno, već spomenuta lutkarska skupina predvođena učiteljicom Anitom Malek, zatim u suradnji sa našom školskom knjižničarkom Ines Vidović, te učiteljem likovne kulture gospodinom Sandrom Totom, priprema jednu slikovnicu. U dogovoru smo s općinom da isto tako općina pomogne u izradi te slikovnice. Planiramo je tiskati u nekakvih 500 primjeraka. Škola radi inače u jednosmjenskom radu već nekih 10 godina. Međutim, iznimno ove školske godine zbog globalne pandemije bili smo prisiljeni raditi u dvije smjene. Međutim, nadamo se da ćemo od iduće školske godine se ponovo vratiti u normalnu i nastaviti sa jednosmjenskim radom. Što se tiče jednosmjenskog rada, značajne su uštede na samim energentima. S obzirom na sustav grijanja, pogotovo u zimskim mjesecima, nam to donosi značajne uštede. Što se tiče već spomenutih projekata energetskih obnova zgrada, svakako valja napomenuti da to bez pomoći Bjelovarsko-bilogorske županije kao našeg osnivača ne bi bilo jednostavno izvedivo. Tako da evo i ovom prilikom se valja zahvaliti posebice gospodinu županu koji nam je pružio bezrezervnu podršku u realizaciji svih ovih naših projekata. Isto tako, bez pomoći općine ne bi bilo ni uređenog asfaltiranog školskog igrališta gdje su se prije nekoliko godina zajedničkim snagama, da tako kažemo, udružili i župan i načelnik kako bi nam osigurali još bolje uvjete u smislu izgradnje školskog igrališta. I moram pohvaliti suradnju i sa općinom i posebice isto tako sa županijom i nadamo se da ćemo zajedničkim snagama uspjeti realizirati još neke projekte koje nam nadolaze. Zato se kažem da se veseljem očekujemo raspisivanje novih natječaja kako bi još više poboljšali samu infrastrukturu na području škole.
Dan škole inače službeno obilježavamo u mjesecu svibnju. Nemamo fiksni datum, nego statutom je to tako regulirano da tijekom mjeseca svibnja uvijek odredimo jedan datum koji obilježavamo dan škole. Fenor je pomogao i nezaobilazni nogometni klub. Kroz dugu povijest, račanski su nogometaši započeli pod imenom Sokol, da bi se nedugo zatim preimenovao u Nogometni klub Trnski. Nogometni klub Trnski osnovan je 1930. godine i od onda djeluje, znači, do današnjeg dana pod imenom Nogometni klub Trnski, a prije toga je bio Nogometni klub Fenor. Po poznatoj tvornici koja je u Novoj Rači, znači, godinama radila i zapošljavala velik broj ljudi, znači Fenor je dugo godina bio glavni sponzor i financijer kluba. Pod imenom Fenora kao sponzora, klub je imao najbolje igre i rezultate 70. i 80. godina 20. stoljeća. Najdublje tragove u tom su razdoblju ostavili Šolaja, Krupka, Benges, braća Ščrbačić, braća Cajner, Fridel, Janeš, Kličko, Kokot, Ružić, Tominac, Treščec, Šarić i drugi. Sjajna generacija 70-ih pod vodstvom profesora Laze Markovića ostvarila je zavidan uspjeh tog vremena, te su svojim odličnim igrama izborili natjecanje u zagrebačkoj zoni. Jedan od najzapaženijih rezultata bio je u takozvanoj zoni, kada je nastupao nogometni klub Fenor sa klubovima koji su i danas u prvoj ligi, poput Slavin Belupa i Varaždina ili bivšeg Varteksa. Koliko je jaka liga bila tih godina, govori podatak iz sezone 1974. na 75. kada se Fenor natjecao pod okriljem Bjelovarskog nogometnog saveza A ligu. Ligu su sačinjavale ekipe Bjelovar, Česma, Vrbovec, Hajduk Hercegovac, Proleter, Garešnički Brestovac, Garić, Mladost Ždralovi, Pitomača te Graničar Đurđevac. Tvornica opruga se ugasila, a istovremeno je i nogomet počeo posrtati. NK Fenor je ispao iz prve županijske lige gdje je završio neposredno prije Domovinskog rata. Na neko vrijeme prekinute su sve aktivnosti, pa se u sezoni 1992-93. moralo početi iz najnižeg ranga natjecanja. U samo dvije sezone uspjeli su se vratiti u prvu županijsku ligu, a klubu je vraćeno ime NK Trnski. Za vrijeme rata je bila jedna kratna pauza kada su u prostorijama, znači, kluba bili vojnici Hrvatske vojske, pa se u ono vrijeme nije ni igralo. Nakon toga, znači, klub nastavlja tradiciju kao nogometni klub Trnski i do današnjih dana, znači, natječe se što u prvoj, što u drugoj županijskoj nogometnoj ligi. Tu su počeli moji prvi koraci na ovome terenu. Znači, tu sam počeo igrati nogomet, poslije sam bio u Zralovima i pa se vratio nazad. Sam kao klinac trenirao, igrao nogomet, normalno nogomet mi je koji u obitelji moje u krvi i nogomet volim. Uvijek sam bio simpatizer i gledao sam i nogomet i naravno i trenirao, ali zbog nekakvih ozljeda dosta rano sam prestao i sada eto, možda iz pionira dođem u veterane. Uz pomoć općine i načelnika Darka Knežića i sponzora i svega, uspjeli smo napraviti nove tribine i nove reflektore, jer to nama puno pomaže što se tiče treninga i svega. Većinom svi idu popodne, ovi u srednjoj školi popodne idu u školu, tako da mogu navečer trenirati. Drago mi je, kažem, da upravo stoji, znači, iza rada sa mlađim kategorijama. Još više mi je drago zato što, evo, ja i ovdje nekolicina nas trenera radimo sa tom djecom već dugi niz godina i rezultati se vide, što je naravno, kažem, najbolje vidljivo po samim tablicama. Iako tablice nisu toliko presudne koliko je presudan sami rad sa mlađim kategorijama. Ja kao jedan trener sa pro licencom sam izuzetno zadovoljan, kažem, prvenstveno sa uvjetima koje mi je omogućila uprava i nadam se da ćemo i u budućnosti raditi na tome da poboljšamo još nekakve stvari koje bi mogli, jer uvijek postoji, znači, nekakva mogućnost
napretka i ne znam, pojačavanja samog rada, možda kroz nekakav trenerski kadar, vidit ćemo. Evo. Uglavnom, situacija jako dobra. U svim uzrasnim kategorijama imamo solidne rezultate. Uvijek smo tu negdje u vrhu tih županijskih liga. Nešto se okušavamo, igramo i turnire. Čak organiziramo, znači nam djeca su igrali međunarodne turnire. Imamo uvjete, znači uprava stoji za svega što radimo. Tako da roditelje smo okupili isto koji nam, bez kojih u principu sa mlađim uzrasnim kategorijama u ovim manjim sredinama ne bi ni mogli raditi. Jer ovoga, tu su znači, nekakve stvari bez, gdje trebamo i prevoze i nekakve organizacije gdje su roditelji stvarno od velike nam pomoći. Kao potpredsjednik kluba došao sam ovdje da bi sa prijateljima radili na prijateljskoj bazi u klubu. Sve zajedno radimo, dogovaramo se u toku rada i nismo ništa odredili da netko posebno nešto ima određeno. Svi smo tu svojevoljno, dobrovoljno i svi skupa se znamo i radimo. Imamo mladu ekipu, domaći dečki, većinom svi. Takmičimo se u prvoj županijskoj ligi. Tu smo u sredini tablice, četvrti smo, mi smo u sredini pri vrhu. Nadamo se da ćemo tu i ostati. Djece ima, nešto malo imamo problema sa jedno 2-3 godišta gdje jednostavno nije bilo, da ne kažem, muške djece u okolici, ali sve više dolazi igrača iz drugih općina i županija jer su prepoznali to da radimo ozbiljno, da imamo taj kontinuitet i to nam je drago zato što i mi napredujemo i nadamo se da ćemo, to je plan, da bi uz podršku uprave svih ostalih kroz neko vrijeme i registrirali osnovnu školu nogometa. To je nešto što ja mislim da fali, što nam još nedostaje. A ako i kad to ostvarimo, onda ćemo vjerojatno ovoga još i povećati broj djece i poboljšati rad koji do sad imamo u klubu. Smo imali tu ljetnu ligu koja je jako dugo se tu održavala, naravno na bazi općine. Samo znači općinska mjesta koja su u općini su igrala, kao svako selo je imalo svoju ekipu i to se onda tu bilo tradicionalno i naravno žestoke igre i borbe za prvo mjesto. To planiramo obnoviti. Eto, to su nekakvi novi ciljevi, još nešto naravno oko svega toga radi. U biti najveći planovi su nam što više raditi sa djecom i što više mladih dovesti na teren, da imamo što više igrača. Iz te turnire što planiramo i ljetnu ligu, imamo i memorijalni turnir Domagoj Novak, koji svake godine se održava u čast eto njegovog, nažalost, kako je stradao na našem igralištu, to sjećanje, održava se taj turnir i to nadamo se da ćemo i ove godine moći održati kako je sad situacija. Okupljamo velik broj mlađih igrača različitih uzrasta, znači imamo sad 4 selekcije koje se natječu znači u županijskim rangovima i selekciju prednatjecatelja. Mislim da nam je županijska liga tamo gdje nam je i mjesto, tu kad bi bili u gornjem dijelu tablice, mi bi bili zadovoljni. Eto, i bitno je da se to održi, da su tu mladi dečki, da se tu radi puno sa djecom, što su sve do sad dana i do sad radili i dobro radili, nadamo se da će to tako i dalje ostati. Posebnost sporta u Novoj Rači i u novom tisućljeću je motosport. Godine 2001. osnovan je motoklasik klub Nova Rača. Osnovali su ga Marijan Krmpotić, poznat po nadimcima Krmpa ili Mikser, i Romeo Pocrnić. Mikser je bio među rijetkima koji su oživjeli i motoklub Bjelovar, a s Pocrnićem je i osnovao motoklasik klub Nova Rača. Klub su osnovali kako bi mogli imati domaću utrku Nora Race. Ona je u međuvremenu stekla kultni status jer se vozi oko 100-godišnjeg parka i uz crkvu uznesenja Blažene Djevice Marije na stazi dugoj 750 metara. Utrka je poznata i izvan Hrvatske i po tome što se vozi desni krug. Marijan Krmpotić Mikser rođen je 1957. godine, a prerano je preminuo 2013. godine. Među ljubiteljima oktana na dva kotača, malo tkoga se ne sjeća kao velikog entuzijasta motociklizma, organizatora i časnika utrka, a i vozača na utrkama. Nastupio je na više od 100.
Od onoga što može zabilježiti statistika, svakako će se pamtiti da je bio član ekipe koja je dva puta zaredom osvojila naslov prvaka Hrvatske u cestovnim utrkama, a sa Stilinovićem u paru pobjedio je na prvoj bjelovarskoj motoalci 1976. godine. Vozio je utrke u cestovnom motociklizmu, motokrosu, enduru, motoreliju i alci. Bio je član komisije za oldtajmere Hrvatskog motosaveza, te je istaknuti sudac specijalističkog ranga za enduro sa FIM-ovom licencom. Dobitnik je i prestižnog priznanja grada Bjelovara za doprinos razvoja motosporta. Od 2001. godine u Novoj Rači stupa na scenu nešto sasvim novo. Dolaze utrke, oktanski sportovi i miris oktana benzina se širi Novom Račom. U Novoj Rači smo se zajedno, ja i moj stari dobri prijatelj Daniel Vargić iz djetinjstva, vozili u krug po ovoj stazi sa poni biciklima i uvijek smo vozili te trke oko crkve. I evo, to je nakon 15-20 godina našeg djetinjstva preraslo nešto novo. Napravili smo prvu pozivnu utrku u kategorijama oldtimeri, supermoto i skuteri i od onda je krenula jedinstvena staza u Hrvatskoj koja se vozi desni krug, izrazito kratka, 750 metara. Dosta je zahtjevna, međutim vozači rado dolaze ovdje voziti utrke. U prvenstvu Hrvatske se utrke još voze na Grobniku i od poligona, tu je još Požega, dok od gradskih utrka je samo Križevci uz Novu Raču. Veliki broj organizatora više ne organizira utrke, pri tome bih spomenuo predivne utrke koje su bile u Rovinju, u Oroslavju, u Karlovcu, Osijeku, Županji, bila je čak jedna utrka u Stubici. Znači, Nova Rač je uspjela zadržati onaj kontinuitet od 21 utrke u nizu i ja se nadam bar za mog života još jedno 21 utrku i da će to onda biti to. Marijan Krmpotić je jedna karika, vrlo bitna karika u samom osnivanju našeg motokluba. Naime, ja sam počeo 2001. godine voziti za motoklub Bjelovar. Tada smo za blagdan Velike Gospe napravili jednu izložbu motocikala koji su vozili utrke. I tada se rodila ideja spontano, pitali smo Marijana, što kaže, jel bi orači mogli voziti nekakve utrke. Marijan je odmah sjeo sa mnom na moj motociklu, napravili smo jedan krug. On je rekao, gledaj, to je 730 metara, vozit ćemo po vanjskoj bankini, naučit ćemo 750 i napravit ćemo utrku. Upravo tako je krenulo, dakle, u zajedničkoj organizaciji sa Marijanom Krmpotićem, ja i on smo napravili neke letke na brzinu, otišli smo na zadnju utrku koja je bila u Oroslavlju, podijelili smo letke da ćemo napraviti jednu pozivnu utrku. I jednostavno, vozači su se svi odazvali. Na toj prvoj utrci nas je pratila kiša koja nas inače prati dugi niz godina na ovoj našoj stazi, ali imali smo nekih 50-60 vozača i taj kontinuitet smo nastavili. Nažalost, naš prijatelj Marijan Krmpotić više nije sa nama, njemu čast smo i nazvali našu utrku Memorial Marijana Krmpotića, popularnog miksera. Mikser je bio ta osoba, dobri duh hrvatskog motociklizma, možda nije imao neke izrazite rezultate, ali je bio upravo taj koji je pokrenuo hrpu mladih, vodio ih sa sobom na utrke po Grobniku u svom kombiju i tako. Mislim, jedna osoba koja je definitivno zadužila hrvatski motosport. Drago mi je da sam od njegove obitelji, odnosno njegove sestre i šogora, dobio sve njegove priznanja, pehare, motocikl, njegov poznati bijeli kombinezon, čizme, rukavice, kaciga, sve je kod mene i nadam se da ćemo uskoro napraviti jednu spomen sobu koja će biti upravo nešto što će povezati sve takmičare koji su vozili Novu Raču, a ujedno i jednog od njezinih začetnih organizatora Marijana Krmpotića. Nova Rača se na taj način najbolje upisala u motociklističku kartu ne samo Hrvatske, nego i Europe. Zašto Europe? Zato što smo u Novoj Rači vozili i, može se reći, dio europskog prvenstva, odnosno utrke bodovane za Alpe Adria, za jedan kup koji su vozili i vozači iz Italije, Austrije, Slovenije, Njemačke, Mađarske i okolnih zemalja. Motoklasi klub Nova Rača polaže najviše nade u najmlađe članove koji nam svesrdno pomažu u organizaciji ove utrke. To su one mlade, vrijedne ruke koje nam
slože stazu uz nekolicinu naših odraslih i jednostavno to sve funkcionira fenomenalno. Ne mogu ne istaknuti i usku saradnju sa općinskim poglavarstvom i sa načelnikom, bez obzira iz koje stranke dolazi. Krenuli smo sa gospodinom Burićem iz HSS-a tamo 2001. godine, pa smo imali HDZ-a gospodina Sabolovića, a sad nam je naš dragi gospodin Knežić koji nam pomaže za ovu utrku. Jednostavno cijelo selo i svi mi smo tu da napravimo što je mogući bolji i ljepši spektakl. Imali smo jako velike uspjehe u prvenstvu Hrvatske. Naš super moto tim je osvojio prvo mjesto u konkurenciji 4 kluba, dok je Nora Racing Team bio prvi u klasi oldtimera u konkurenciji 7 timova. To su hvale vrijedni rezultati. Moj sin Mateo Pocrnić ove godine drugi put za redom prvak Hrvatske u oldtimerima. Imamo i viceprvaka Tonija Žabjačana. Imamo i treće plasiranog Nikolu Španića u supermotu. Jednostavno, u Novoj Rači je sve ono što treba biti u motociklizmu zastupljeno. Evo, moram reći da sam zadovoljan u općini sa svakom udrugom. Mi imamo evo, od udruge, kako reći, Enkantrenski, kulturno-umjetničku udrugu Trenski. Onda imamo motoriste. Dvije lovačke udruge, udrugu branitelja. Tako da, zbilja udruga umirovljenika, da njih zove. Svi su za neku suradnju i uvijek žele i oni nama kao u općini sredini da pripomognu. Kad jesu naše općine, dan općine ili nešto, one su uvijek spremni uskočiti da uveličaju taj dan općina. Uvijek nas i predstavljaju. Kad idu na neke natjecaje, nogometaša, kulturne umjetničke udruge, imam Vitez Drnski, ne samo u Hrvatskoj, čak idu i van Hrvatske i postižu. Na natjecajima odlične rezultate, prva, druga mjesta, tako evo, moramo se sa svim našim udrugama ponositi. Škola je također bila rasadnik kulture. Godine 1885. u Novoj Rači osnovana je Narodna čitaonica. Osnivači čitaonice bili su tadašnji činovnici, obrtnici, trgovci i napredni poljoprivrednici. Članovi čitaonice bili su mještani Nove Rače i susjednih sela. 30. godina prošlog stoljeća čitaonica je imala oko 5000 knjiga. U to vrijeme osnovana je i tamburaška sekcija s oko 20 tamburaša i džez sastav od 5 članova. Uz pomoć školskih učitelja poslije oslobođenja osnovano je kulturno-prosvjetno društvo Mladost s nekoliko sekcija. Nabavljena je kinoaparatura, a kasnije i televizor. U drugoj polovici prošlog stoljeća osnovane su folklorna i dramska sekcija pri organizaciji Aktiva žena, te je osnovan i tamburaški sastav, od čijih članova dvojica sviraju i danas, a to su Josip Debač, rođen 1922. i Ivo Žunac, rođen 1926. godine. Danas počasni članovi KUD-a Ivan Vitez Trnski. Tijekom godina voditelji sekcija bili su Marija Rački, Ivkica Kresoja, Mirko Zlatić, Brankica Stanić za folklornu sekciju, Slavica Patjak dramska sekcija i Franjo Husar tamburaška sekcija. Kao i u sportu, Fenor je bio veliki mecena i lokalne kulture, pa su se od 1981. godine sve sekcije ujedinile u KUD Fenor. KUD je nabavio kompletne nošnje za djecu i odrasle, te dva kompleta tambura koje su i danas u upotrebi u osnovnoj školi u Novoj Rači. Društvo su vodili Branka Novković i Vladimir Giacometti. Od 1982. organizirali su se susreti folklora, uvijek krajem svibnja. S dolaskom demokratskih promjena, rad udruge podupiru općine Nova Rača, Bjelovarsko-Bilogorska županija te mnogobrojni sponzori. Veliki su događaji bili 1982. i 86. godine, kad je KUD Fenor ugostio folklorni ansambl iz Clevelanda iz SAD-a, čiji je predsjednik Marko Šarić, rođen u Drljanovcu, te ansambl hrvatskih iseljenika u SAD-u St. George. Dolaskom demokratskih promjena KUD je promijenio ime
u kulturno-umjetnička udruga Ivan Vitez Trnski. Nastupali smo na nekoliko međunarodnih festivala, to je bila Sofija u Bugarskoj, u Pragu smo bili, dva puta smo bili u Ohridu, bili smo u Budvi, bili smo nekoliko puta u Republici Mađarskoj. Od 1982. godine organizira folklorne susrete i na tim susretima u Novoj Rači mi smo ugostili preko 60 pudova. Imamo pudove od Istre do Dubrovnika, pa tamo do Vrbanje, Vinkovaca, gore do Murskog Središća, Kutine. Znači 60 pudova, to je bogatstvo s kojima smo se mi sprijateljili. Sudjelujemo na, kad smo god u mogućnosti, i na županijskim smotrama. Sudjelujemo za dan općine redovito. Odazivamo se na pozive prijatelja, pudova. Imamo godišnje oko 20 do 30 nastupa. Redovito održavamo te folklorne susrete. Organiziramo i koncert pučkih marijanskih pjesama u crkvi Blažene Djevice Marije u Novoj Rači. I također organiziramo i krštenje mošta, sve te običaje. Imali smo ranije i Čijanuči, Aloperija i tako, sve što je bilo na našem kraju. Naše društvo broji od 50 do 60 članova, tako se stanje, brojno stanje članova u društvu kreće. Studenti odlaze, ovi mlađi koji su ti malo narastu i tako se kreće to članstvo. Sada imamo isto oko 50 aktivnih članova dobnog uzrasta od 7 do 75 godina. Članovi su nam raspoređeni u 5 sekcija i to su dvije folklorne, jedna tamburaška i dvije pjevačke. Muška pjevačka skupina i mješovita pjevačka skupina. Društvo ima dvije skupine mladih, jedna grupa je od 6 do 9 godina, jedna je grupa od 9 do 15. Ukupno ih ima 28 članova i članica. Svaki naš član ima svoju nošnju. Isto tako i obuću, a i svaki naš tamburaš na koje smo ponosni ima i svoj instrument za sviranje. Isto tako htjela bi reći da smo jedno od rijetkih društava u Republici Hrvatskoj koja njeguje sviranje na tamburama farkaš sistema. Farkaš sistem, to je najstariji hrvatski štim i te su sve tambure preko 100 godina. Također i njegujemo sviranje na tradicijskim instrumentima, a to su dude, vojnice, strančica, tambura samica, prda ili glineni bas, riflja i okarina. Na educiranje šaljemo i mlade članove kako bi se oni naučili svirati na ta tradicijska glazbala, da se to ne zaboravi. Naša nošnja ubraja se u panonsko bijelo nekrojeno ruho. To je radna nošnja, a nekrojeno je zato jer je sastavljena iz raznih komada, iz cijelih komada platna. Ženska nošnja sastoji se od tri rubine, fertuna, oplečka, lajbeca, peče na glavi i poculice oko vrata, bijelih dokoljenki i opanaka. Muška nošnja također ima opanke, gaće, košulju, lajbec i šešir. Naše društvo ima još jednu vrstu nošnje, a to je svečana nošnja novijeg doba. To su tušlini i fertun, to je od svile, rubina je od mola, tu su čarape i cipele na petu. A uz tu nošnju, muška nošnja, ide košulja, lajbec, šešir, ali idu, umjesto gaća idu hlače, to su hlače rajtoze i čizme. Sva naša obuća je ručno izrađena i sva je originalna. Izradila nam je radinost u Ivanić gradu, Kruh Vuk, koja se bavi izradom originalne ručno rađene obuće. Imamo tu sreću da smo dosta dobili originala od naših baka, od mještanki tih naših, ali jedini problem je taj što su one sve bile sitne i male, a naše članice su malo jače, pa se onda uvijek doradi malo da ta nošnja služi svrhu. Tu im je od velike pomoći Đuro Holek, po zanimanju krojač, koji se u mirovini vratio kudu i svom zanimanju. Dobro.
dobio je mirovinu i sad se je vratio i sad je član našeg kluba, imamo krojača, kućeš bolje. Nemam više, imanje sam prodao, nemam zemlje, pa sam se opet vratio pomalo šnajderaju. Najviše radim za kud naš i susjedne kudove koji me trebaju, narodne nošnje, muške, ženske. Zanat sam završio u Bjelovaru kod modnog krojača Huge Holika, 71. godine sam završio. I onda sam tak, poslije vojske radio doma i na poljoprivredi, ali sam radio i šnajderaj. A nekad se je radilo sve, ljudi su kupovali materijali, mi smo onda to radili. To je išlo sve negdje do kraja 80-ih godina, onda je prevladala konfekcija i bilo je sve manje posla, tako da su ljudi... I konfekcija je bila jeftinija nego kupovat materijal i plaćat posao, tako da su sve manje je bilo posla i ostalo je samo prepravljanje, pokraćivanje i tako. Sa našim društvom sudjelovali smo više puta u emisiji Dobro jutro Hrvatska. Predstavili smo se običajima Ivanja i Bilogorskom svadbom. Isto tako snimili smo za Hrvatski radio više od 10 emisija starih zanata iz Nove Rače iz okolice. Rača je imala kovača, zatim je imala pletača košara, pa je imala kirijaša klada i imala je sodara, posljednjeg sodara još na ovome kraju. I šeširđija. Imali smo i film 2012. godine na Ivanjsko navečer. Mi smo jedno od dva društva koji smo 1992. godine posjetili 105. brigadu u Komletincima i Strizivojni. Danas još prijateljujemo sa Hudom iz Strizivojne. Nakon toga sudjelovali smo u programu na prisegi prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Ubrajamo se među najbolja kulturna umjetnička društva u našoj županiji. Sve naše sekcije i folklorna i djeca i pjevači i tamburaši predstavljali su na našu županiju na nekoj od državnih smotri. To je bilo u Koprivnici, u Sisku, u Vinkovcima, u Đakovu, a naša dječja skupina 2012. godine i 2015. sudjelovala je na državnoj svojoj smotri svehrvatskog folklora, dječjeg folklora u Kutini, osvojili su srebrnu i brončanu medalju. Lijepo je biti drugi u Hrvatskoj. Izvorno smo društvo i njegujemo izvorni folklor, izvorne pjesme i običaje našega kraja. Tri desetljeća u osnovnoj školi Ivan Vitez Trnski u Novoj Rači djeluju lutkari. Sve vrijeme tu izvan nastavnu aktivnost vodi učiteljica Anita Malek. Krasna i poučna zabava i za one koji sudjeluju i za one koji predstave gledaju. Ispočetka je skupina bila samo za učenike od 1. do 5. razreda. Kako su učenici iz 5. prešli u 6. razred, poželjeli su nastaviti. Tko ne bi? Tako je lutkarska skupina proširena na sve razrede, od 1. do 8. Nisu se lutkari iz Nove Rače proširili samo među generacijama, nego su se proširili i na Bjelovar. Naravno, sa srednjoškolcima iz Nove Rače. Ali su lutkari završili i u Bjelovarskom kazalištu, gdje je osnovana lutkarska sekcija. Lutkari Anite Malek sami izrađuju sve potrebno za predstave, ne samo lutke i scenografiju. Sami pišu priče i režiraju predstave. Lutkari iz Nove Rače nagrađeni su brojnim priznanjima na Lidranu, županijskim i državnim natjecanjima, a predstave su igrali na mnogo smotri u Hrvatskoj i u inozemstvu. Bravo lutkari! Lutkarska skupina u Novoj Rači u okviru naravno škole kao izvannastavna aktivnost djeluje već dugi niz godina. Dokaz tome je možda evo upravo ova zahvalnica koju smo dobili
1992. godine na državnom susretu Lidrano u Zagrebu. Međutim, evo, nije to jedini naš državni susret, nastup na državnoj razini. Još smo bili poslije tri puta na državnom susretu, što znači da smo od ta tri puta, i ovaj to je četiri, znači dva puta nastupili na reviji, znači bili najbolji od najboljih. Također smo četiri puta bili prijedlog za državno, imamo veliki broj nastupa na županijskoj razini, prošle generacije, generacije učenika. U samim počecima to su bili samo niži uzrast, znači ovaj prvi, drugi, treći, četvrti razred, znači razredna nastava. Kasnije su ti isti učenici izrazili želju da nastave dalje. I onda jednostavno nekakvim automatizmom ta lutkarska skupina je počela djelovati, znači od prvog do osmog razreda. Velika je zanimljivost što imam tu jednu svoju učenicu, čija mama je bila u lutkarima. Evo, to je nešto, to je doista nešto posebno. Ja sad iskreno ne znam je li ona ovdje sad zbog mame ili zbog sebe, ali ja mislim da je ona ovaj, pronašla i sebe u ovoj našoj izvanastavnoj aktivnosti. Zovem se Danijela Mikulandi. Ja sam nekad bila članica lutkarske grupe učiteljice Anite Malek. Prije davnih 30 godina nastupali smo sa predstavom Lako je biti Englez. Došli smo čak i na državno u Zagreb, bilo nam je prekrasno. Tamo smo bili tri dana. Tri dana smo bili u Zagrebu. Imali smo još puno predstava, bilo nam je super. Jako nam je bilo lijepo. Evo sad i moja kćer, nakon 30 godina, isto je članica lutkarske grupe Anite Malek i jako se s tim ponosim. To je jako jedno lijepo iskustvo, prekrasno. Imamo također učenicu koja je više nije članica naše grupe, budući da je srednjoškolka, ali evo ona je odlučila ovaj, nastaviti lutkarski rad u Bjelovarskom kazalištu, u lutkarskom odjelu Bjelovarskog kazališta, što je recimo meni posebno ovako drago. Nekako naš rad ne bazira se naravno samo na Lidranu. Naš rad koji je dakle već više od četvrt stoljeća. Naš rad obilježio je razna sudjelovanja. Evo ga, sudjelovanje znači na manifestaciji Umjetnik to sam ja, zatim Limač Fest, Boom, lutkarski kolaž. Tako da doista možemo reći dani Ivana Viteza Trnskog. Gostovali smo po vrtićima, gostovali smo u školama. Sadržaj rada, evo sad nešto novi, su evo, zbog nekakvih takvih situacija izložbe. A evo o samom tome, o tim izložbama možda će više i izradu slikovnice, krenuli smo tako izradu slikovnice, a možda će o tome svemu više, eto reći i naše polaznice. Ja sam Laura Benko, učenica 7. B razreda na Lutkare već idem jedno 3 godine, te sam bila sa nastavnicom na već nekoliko puta na Lidranu. Trenutno ove godine smo radili jednu izložbu vezanu za Andersonove i Grimove bajke, plošnate lutke smo radili. To smo sve krenuli raditi tako što smo prvo pročitale ja i moja sestra Blizanka. Pročitale smo bajke, te smo se sa nastavnicom dogovorile koje ćemo točno likove raditi od kartona. Onda smo ja i moja sestra njih uređivale po svojoj volji. Te je nastavnica nas preko video poziva motrila kako radimo i pomagala nam. I onda je nastavnica napravila sa drugom nastavnicom, biti knjižničarkom iz područne knjižnice Petar Preradović u Novoj Rači. Napravila izložbu koja je bila jedno vrijeme tu u Novoj Rači u područnoj knjižnici, a sada je premještena u Bjelovar. Ja sam Lorna Benko, učenica 7. B razreda i na Lutkare polazim sa svojim sestrom još od našeg 4. razreda, znači sad bi to bilo nekih 3 godine. Jako bih htjela zahvaliti nastavnici što je toliko kreativna i što stvara
toliko odlične predstave i te nekakve projekte gdje mi naprosto uživamo u njima. Evo ove godine zbog ove situacije kakve je, nismo mogli baš zajedno u tome sve surađivati, pa smo mi od kuće to radile, dok je nastavnica to preko video poziva gledala. Ja i moja sestra smo radile plošnate lutke u kojima smo uživale. Dok smo ih izrađivale, jako smo se smijale i zabavljale i stvarno bih rekla da je to jedan jako veliki užitak. I svih tih sve te tri godine od kojih idem na lutkare sam naprosto stvarno uživala i izgradila sam se kao osoba i stvarno sam zahvala na svemu. Kad pripremamo nekakvu predstavu, najčešće volimo raditi predstavu pomoću svojih tekstova. Znači, mi sami pišemo tekstove. To nam je nekako, taj cijeli proces, možda nam nekako najviše zadovoljstva pronalazimo u tome kad sami pišemo tekst. Nakon toga, naravno, idemo u izradu lutaka. Ja sam Marina Mikulandi, idem u 6. A razred. Od 3. razreda idem na lutkare, eto do sad, i imam dosta razloga zašto idem, a jedan od njih je to što je moja mama išla na lutkare i postizala nova iskustva, upoznala nove prijatelje, pa sam tako i ja, ali još više me je zanimalo to kako nastaju te sve lutke i što oni to zapravo rade. Tako da, eto, sad sam u njima i sad stvarno znam kako to sve nastaje i šta oni to sve rade. Tako da, prošle godine smo imali jednu predstavu Izlet. Bilo je puno glume i mi smo tu predstavu Izlet smo napravili tako što smo svi davali svoje ideje i ta predstava je jednostavno nastala idejama znači nas lutkara i ponosna sam radi toga i na sebe i na svoje samopouzdanje koliko smo to mogli napraviti. I nadam se da ćemo ove godine izdati slikovnicu u kojoj smo mi suautori. Što se samog lutkarstva tiče, njegujemo pokret, jer osnovno izraženo sredstvo u lutkarstvu je pokret. I upravo zato naše predstave nerijetko su, rekla bih, bez teksta. Znači, većinom je taj pokret dominantan, a samim tim to je dobro i za one učenike koji imaju nekakve teškoće u govoru, koji se možda, isto tako kada zastor dođe napred, ne vole se javno eksponirati, imaju možda malo problema sa tim javnim nastupom. Tako da evo, lutkarstvo jača malo te učenike u njihovoj nekakvoj samosigurnosti. Predstava tako je koja možda je bila, glede toga, naša najuspješnija je Drmeš. Iako nije te godine bila najbolja na ovaj državnom susretu, dobili smo velike ovacije publike. Evo, to doista u Šibeniku nikada nismo doživjeli. Zanimljivo je možda napomenuti da smo jednom nastupali u Mađarskoj. I ta predstava što smo tamo prikazali je isto bila predstava fokusirana na pokret, tako da je bilo dosta razumljivo, evo, ljudima koji doista ne znaju hrvatski jezik. Ja sam Lea Manjkaz, idem u 4. razred osnovne škole. Ja sam više članica dramske grupe. Čitam od svoje 3. godine i jako volim čitati, zato sam bila na Lidranu. Sretna sam što sam članica baš ove grupe. Ja sam Milija Korpar, idem u 4. razred osnovne škole Ivana Viteza Trnskog. Priključila sam se ove godine i jako me interesira pravljenje lutka. Volim čitati i crtati. Najdraži predmet u školi mi je likovni. I veselim se sa svima curama raditi lutke i crtati. Budući da na lutkarima se igramo, učimo, postižemo nešto novo, nove prijatelje, želim da se i vi priključite nama. Svojevrsna su tradicija i klubovi žena, koji vjerojatno vuku korijene u najranijim školskim programima u kojima je ručni rad bio iznimno važan za žensku djecu. Tako postoje klubovi žena u Bedeniku, Međurači, Orlovcu, Slovinskoj Kovačici, Dautanu i Staroj Rači. Škola nije stvar samo djece i učitelja. Iako su se odrasli, jako trudili da djeca uče,
a učitelji su bili najcijenjeniji ljudi. Samo postojanje škola unaprijedilo je kvalitetu života, osobito na području higijene i zdravlja posvuda, ali i ovdje najvažniji znanja u poljoprivredi. Dugoročno, upravo te škole dale su kroz povijesti mnogo važnih ljudi koji su veličinom i važnošću prerasli granice zavičaja. Prvo ime kojim je praktično sve obilježeno u Novoj Rači je Ivan Vitez Trnski, 1819. do 1910. Bio je književnik, prevoditelj i zagonetač. Pisao je pjesme, pripovjetke, dramske igrokaze i zagonetke. Prvi je predsjednik Društva hrvatskih književnika i počasni građanin grada Zagreba. Obitelj mu je podrijetlom iz sela Novigrada Podravskog. Rodio se u učiteljskoj obitelji u Novoj Rači. Osnovnu školu završio je 1830. u Grubišnom polju. Nakon očeve smrti prešao je u biskupsko sirotište u Zagrebu, gdje je pohađao klasičnu gimnaziju koju je završio 1837. godine. Trogodišnji tečaj za administrativnog graničnog časnika završio je u Gracu. Kao višegodišnji upravni časnik krajiške uprave unaprijeđen je 1867. godine u potpukovnika, a 1869. u pukovnika. Bio je privremeni upravitelj Bjelovarske županije od srpnja 1871. godine do veljače 1872. godine, kada ga je ban smijenio na prijedlog ugarskog premijera Lonjae. Bio je predsjednik Matice Hrvatske 1901. godine. Pomogao je pri osnutku matičina vijenca kojemu daje ime, te je 1869. godine u njegovom prvom broju objavio je pjesmu Pjesma uz vijenac. Pisao je pjesme, davorije, prigodnice i popularne napjeve. Najpoznatije mu je Oj jesenske duge noći, koja se i danas pjeva kao starogradski evergreen, kojemu malo tko spominje autora. Pisao je pripovijesti, prevodio je klasike književnosti s engleskog, njemačkog, ruskog i češkog jezika. Bavio se pitanjima jezika i metrike. Neki su ga zbog rasprave o hrvatskom stihotvorstvu iz 1874. godine nazivali ocem hrvatske metrike. Za ilirskog pokreta veličali su ga kao najvećeg lirskog pjesnika i borca za narodna prava. Kasnija kritika odredila ga je kao vještog versifikatora i ustrajnog prigodničara. Bio je glavni organizator 1900. i prvi predsjednik Društva hrvatskih književnika. Surađivao je u mnogim časopisima, od Danice 1835. do Savremenika 1910. i u listovima Nevenu i Vjencu. Dva su hrvatska književnika, dva su hrvatska pjesnika, svojom dugovječnošću i svojom poezijom na poseban način obilježila hrvatsku književnost. 19. stoljeće obilježio je Ivan Trnski, 20. Dragutin Tadjanović. I još dodatak. Zagonetački odjek Ivana Trnskog je Zagonetačko društvo Čvor u Bjelovaru, koje je od 1968. godine izdavalo osnovni enigmatski časopis i niz usporednih izdanja. Iz Nove Rače potječe i velikan hrvatske i svjetske fotografije Tošo Dabac, rođen 1907. i preminuo 1970. Hrvatski Henri Cartier-Bresson, kako mu tepaju u svijetu zbog njegove iznimne osjetljivosti za life fotografiju. Krsno ime bilo mu je Teodor Eugen Marija Dabac. Osnovnu školu završio je u Novoj Rači, nakon čega se s obitelji preselio u Samobor. Pohađao je Kraljevsku klasičnu gimnaziju u Zagrebu, pa i studij prava u Zagrebu, ali ga nije završio. Radio je za Fanamed Film i MGM-ov ured u Zagrebu kao prevoditelj i osoba zadužena za odnose s javnošću. Uređivao je časopis Metro Megafon, a prvi dodir s fotografijom 1924. godine imao je kod školskog kolege Ivice Sudnika iz Samobora. Prva njegova sačuvana fotografija je panorama Samobora potpisana i datirana 7. ožujka 1925.
Prvi put je izlagao fotografije na izložbi amatera u Ivancu 1932. godine. Jedan je od začinjelaca i glavnih predstavnika Zagrebačke škole fotografije. Nositelj je socijalnog smjera u fotografiji. Snima život ulice, prosjake, ljude iz naroda, sajmišta, procesije i putujuće cirkusante, ciklusi Bijeda i život ulice od 1932. do 1935. godine. Slijedi ciklusi portreta, folklora, životinja, arhitekture, krajolika i kulturnih spomenika. Još od 30. godina 20. stoljeća sudjelovao je na nizu izložbi u zemlji i inozemstvu. Prag, Filadelfija, Lucern, Antwerp, Beč, Ljubljana, Frankfurt, Minhen, New York, u društvu tada najznamenitijih svjetskih fotografa. Jedna od najznačajnijih nagrada je iz 1938. za najbolju fotografiju u mjesecu, Camera Craft. Imao je veliku čast biti član Photographic Society of America. Nagradu Vladimir Nazor za životno djelo dobio je 1967. godine. Ukupno je snimio 200.000 fotografija. Sudjelovao je u Drugom svjetskom ratu na strani Partizana od 1943. godine, ali je prije toga dokumentirao i život u NDH-u. Možda je najmanje poznat, ali na svoj način pripada uz bok ostalim velikanima i Zdravko Ceraj. On svoju razmjernu nepoznatost dijeli s mnogima koji su se isticali na nekoliko raznih područja, pa i zadesi nesreća da ga matična organizacija prepusti onim drugima. Zdravko Ceraj rodio se 1920. godine u Staroj Rači, a cijeloga života predstavljao se, šaljiv kakav je bio, kao zubotehničar. Istina, uza sve čime se bavio i ostavio traga, a bio je nogometaš, atletičar, planinar, alpinist i humanist, a više desetljeća bio je i predsjednik Planinarskog saveza Zagreba. Od 1935. godine bio je član Hrvatskog planinarskog društva, te njegove omladinske, skijaške i alpinističke sekcije i član vodstva. Izveo je 8 prvenstvenih uspona u stijenama Bosne i Hercegovine, Visokih Tatra, Julijskih i Kamniških Alpa, te na najviše evropske vrhove. U već poznijim godinama, početkom 1973. godine, bio je pripadnik tima Planinarskog društva Vihora iz Zagreba, čija se tročlana ekipa utrkivala s timom Planinarskog društva Zagreb Matica, tko će prvi na skijama prijeći uzdužno masi Velebita uz uspone na svih 39 vrhova viših od 1400 metara. Kad bi alpinisti skijaši u propisnoj opremi imali ravnomjerno raspoređene opskrbne bunkere s hranom, to bi bilo realno obaviti u 30 dana, a Ceraj i njegov tim to su napravili u 2 tjedna i tako riješili posljednji veliki zimski planinarski problem u Hrvatskoj, o kojem se među planinarima maštalo od 30. godina 20. stoljeća. Kao srednjoprugaša i dugoprugaša u Poraču su ga kidnapirali u Beograd, uostalom kao i nešto mlađeg Franju Mihalića, srebrnog maratonca iz Beograda. Cera je trčao dionice od gotovo sprinta na 800 metara do 5000 metara. Čak je 26 puta rušio rekorde, a na prvim mediteranskim igrama u Aleksandriji 1951. godine osvojio je srebrnu medalju na 500 metara i broncu na 1500. Na olimpijskim igrama u Helsinkiju 1952. godine trčao je u konkurenciji na 5000 metara. Zdravko Ceraj bio je i veliki humanist, pa je postao inicijator 1986. godine osnivanja Planinarskog društva slijepih, Prijatelj planina, i odgovarajuće specijalizacije među planinarskim vodičima. Njihove je pripadnike izveo na najviši vrh Grčke, Mitikas, na Olimpu, visok 2917 metara. Slijepi planinari su u listopadu 2018. godine ponovili taj veliki uspjeh. Zdravko Ceraj preminuo je u Zagrebu 2011. godine.